Dobar dan, evo imamo danas jednu zanimljivu i možda malo neočekivanu temu. Ne znam, ste se ikad pitali zašto je kruh u trgovinama uvijek na drugoj strani? Ili zašto su najjeftiniji proizvodi uvijek ispod pa se onda moraš saginjati da bi došao do njih? Na ta neka pitanja, ali i pitanja zašto odabiremo jedan brend, a ne odabiremo drugi brend, pokušava odgovoriti neuromarketing. To je otprilike jedna disciplina koja koristi neuroznanost kako bi pokušala predvidjeti ili izračunati kupčevo ponašanje, ponašanje potrošača, njegove neke navike. Um, sa dolazkom digitalne tehnologije, naravno, to situacija se tu malo posložila. Vjerojatno je svako barem jednom imao onaj doživljaj da Google zna o čemu razmišljaš. Zašto baš sad ovaj oglas nudi ako sam s njim prije pet minuta pričao s nekim? Da li me prisluškuje, ne prisluškuje? O svim tim temama i kako to sve utječe zapravo na nas kao ljude, na nas kao potrošače ispričat će nam današnji gost Dalibor Šumiga, stručnjak za neuromarketing, bihevioralni marketing i još to šta. E, hvala ti što si došao. Hvala ti na poziv. E, jedno najoriginalnije pitanje je odmah za početak. <laughs> što je to neuromarketing, behavioralni marketing? Kako to objasniti najjednostavnije? Neuromarketing si ti već zapravo objasnio najbolje. Znači koristimo saznanja iz neuroznanosti da bismo unaprijedili marketinške kampanje. Znači nije riječ o manipulaciji, nego o čitanju podsvjesne percepcije nečega što ljudi ne mogu artikulirati. Znači razlika između onoga što mi želimo reći i onog što je stvarno neka naša podsvjesna motivacija. I to je neuromarketing. Bih marketing s druge strane je nastao na digitalu. Mi ga volimo zvati digitalna steroidima zato jer se ovo uslanja na evolucijsku psihologiju. Također opet cilj je napraviti kvalitetnu marketničku kampanju kojima, koja kupcima neće biti odbojna. Znači, nije riječ o manipulaciji, previše ima senzacionalizma oko toga, čitanju mozga, čitanju misli, to su apsolutne gluposti, nemaju nikakve osnove u znanosti. Mm. Um. Znači, ovo što sam recimo u uvodu malo bio spomenuo oko um, toga kako oni dizajniraju trgovine, što je dosta česta priča, jel da uvijek stavljaju kruh, mlijeko neke osnovne namirnice na drugi kraj. Uh, ove najskuplje su nam u liniji pogleda, najjeftinije dole. Tu ima ipak nekog, nekog, neke promišljenosti i, i proučavanja ponašanja kupca da bi se zaključilo na koju policu staviti šta, kako napraviti razmještaj u trgovini. Pa, postoji knjige denarijelija koja se zove Predvidljivo i racionalno realno bilo koju osobu da sad uzmeš i promatraš jedno sad, dva, možda čak i manje prepoznaćeš obrazac. Stavi u nekakvu svako, svako, svakodnevnu situaciju, tipa u dućanu, ćeš obrazac ponašanja. A kad gledamo industriju FMCG, Fast Moving Consumer Goods ili roba široke potrošnje, ta industrija, budući da se zove roba široke potrošnje, znači brzi obrtaj, znači brzo ide, FMCG, Fast Moving Consumer Good, zato oni ulažu najviše da bi optimizirali svoje prostore, da bi optimizirali svoje poslovanje. I tu u principu nije riječ o manipulaciji, nego jednostavno promatrem određenih obrazaca, vidiš što najbolje prolazi. Čak više, s obzirom da se nakon nekog vremena dužeg, kraćeg, ljudi naviknu na određene obrazce, vidjet ćeš da puno dućana više i nema kruh na kraju. Znači, to je opet pitanje kako su oni interno posložili svoje poslovanje jer u nekim dućanima i kod neke kompanije čak ono taj takozvani store layout se mijenja recimo svake dvije tri godine nekoga mijenja svaki par mjeseci moja iskustva pokazuje recimo u Hrvatskoj da ja bih rekao 85% brendova ne optimizira dovoljno prostor oni koriste nekakve univerzalne mudrosti, recimo taj nivo očiju proizvodi niže cijenovnog razda, bit će do, niže profitne margine bit će na dnu, ajmo reći na najniže polici, ali naša istraživanja, istraživanja vani pokazuju da neki obrasci više ne funkcioniraju jer zavisi kontekst. U kontekstu se sasvim mijenja drugačije i percepcija osobe. Postoji istraživanje iz, mislim, 50. i 60. godina prošlog stoljeća koje je radio čovjek kojeg, za kojeg zovu kao the godfather, kum, kum eye tracking. Ne? E, gdje imaš sliku koja se zove neočekivani gost, ulazi čovjek u kaputu, unutra obitelj, oni ga gledaju, znači imaš cijeli nekakav setup neke sobe. Znači ljudi ako sad ukucaju unexpected visitor, naći će tu sliku. I znači ljudi su dobili zadatak da gledaju tu sliku, ali na različite načine. Recimo, E, obratite pažnju na sve objekte, e, predmete koje se nalaze u prostoriji. Procijenite imovinsko stanje ljudi na slici, koliko godina imaju ljudi. Automatski kad je bio drugačiji zadatak, drugačiji je obrazac kretanja oka. I mi smo to istraživanje u Promo su replicirali, ja mislim, pred dvije godine. Dobili praktički iste podatke. Recimo, kad je bilo procijenite dob ljudi, više su se gledale oči. E, kad je bilo e, zapamtite predmete, praktički svi dijelovi, slike su bili gledani skoro pa podjednako. Ne? Znači, mijenja se obrazac. Tako da mi isto moramo voditi računa o tome koji je kontekst u kojem kupac ulazi u dućan. Što želiš kupiti? Ne? Tu su opet, znači moramo segmentirati. Je to neko ko je došao na možda mjesečni shopping, neko ko je došao možda brzinski nešto kupiti. Mislim da čak neka istraživanja koje su kolege pokazivali na zadnjoj konferenciji u Amsterdamu pokazuju Znači će ljudi dođu kupiti, ne znam, dva ili tri proizvoda. Znači male, uglavnom znam da su, sad ne drži me za riječ, ali male su brojke, zapravo iznenađujuće male. Ali misliš da svi dolaze sa velikim kolicima, uvijek kupe za 500 eura i, i idu van. Ali nije, nije tako. Znači, sve pa daj, je ovisi okay. u kontekstu. Ova velika kolica onda ti je neugodno staviti dvije, tri stvari unutra pa moraš natrpati pa još malo više. To, ima, to imaš i u... u, u restoranima, mislim, realno ako je, gledaš, to se zove Ebbinghausova iluzija ne uh -huh. znači opet nešto što je vrlo zanimljivo za google Tebinghausova iluzija gdje vidiš da jedan predmet ovisno o tome koliko su drugi predmeti ajmo ja reći jedan kružić u sredini oko njega puno kružića kovi, ovisno koliko su blizu ili daleko od njega on izgleda veći ili manji tako je ono mislim ako ti recimo ono što mene nervira ja sam jako puno putujem pa sam u hotelima mene nerviraju mali tanjuri na doručku Moram se vratiti 50 puta tamo. Ja znam zašto oni to rade. Ok, more automatski smanjuju količinu hrane koju će uh -huh. kasnije baciti. Ali meni prva stvar kad uđem u, u hotelski restoran na doručak, tražim gdje su veliki tanjuri. Pa makar stavio dva Sančića gore. Uh -huh. Znači ta Ebbinghaus ova iluzija. Imam osjećaj da imam veći prostor, da mogu više hrane staviti. Tako da to su praktički, nije stvar više objektivne stvarnosti, nego čisto percepcije. Uh -huh. Jer realno ako gledaš, sve što mi doživljavamo, moj put danas do tebe, ja ako bi bih ga sad išao prepričati, ja praktič, praktički prepričavam halucinaciju. Ja se ne sjećam svakog detalja, ja mislim da se sjećam. Znači ne postoji ljudska realnost, postoji halucinacija zvana realnost. I svakom je drugačije. Zašto? Zato jer u lubanji, u mraku sjedi mozak koji prima signale svakakve receptore. Znači ima, koji imamo osjet, dodir, znači, miris, vid, Prima sve te signale i on ih interpretira na način koji on može na temelju priješnjih iskustava. Znači mi zapravo svoju realnost haluciniramo. Ovo nije stvarnost. Kao ta boje ne postoje. Mm -hmm. ne? Boy, ljudi, boy, ne bojiš se kad tak nešto kažeš da će ljudi reći evo ga. Da ljudi je reći zavjera, da, da reći će Matrix, um, mozak u posudi i tako dalje. Da ali opet i to je uvijek uzimamo te ekstreme. Znači mi imamo ekstremno male grupe ljudi koji u nekom trenutku ispadne da je to obrazac društva. Ne, jednostavno su najglasniji teorije, zavjere, naravno ljudi će uvijek više dijeliti, znači recimo ne postoji u mozgu takozvani buy button, tražio se buy button, gumbić. Uh -huh. Znači dio mozga Tako koji će trebaš na aktivirati, da i onda će kod ne. Najbliže buy button je nešto što se zove Nukleusa accumbens, znači tu praktički unutra u dubini glave smješten jedan dio koji najčešće daje predikciju jesi li nešto voljan kupiti, ali opet i njega se ne može stimulirati na taj način, bar ga niko nije, da ti sad kažeš ok, sad ću kupiti sve što želite. Ne? Mm -hmm. Ali postoji takozvani viral button, viralni button, znači na ovom tako mislim da se zove temporalno sjecište na ovom dijelu koji u principu taj dio mozga kad gledaš određeno, ajmo reći da gledaš određeni video na YouTube-u i ako svijetli taj dio mozga, velika je šansa, znači statistički značajna šansa da ćeš ti podijeliti taj sadržaj. I tu praktički se pokazuje da ljudi najčešće dijele nešto što ih šokira, ili za divi. Uh -huh. I naravno kad gledamo danas internet, znači na, praktički stara priča i to se zove, mislim da se zove Cunninghamov zakon, najveća šansa da pokreneš raspravu je da napišeš nešto pogrešno, ljudi vole ispravljati. Uh -huh. Znači napisat ću nešto sasvim 15. Pet, ja sam čak pisao blog o tome, Zašto ljudi znači, se tako ponašaju? Kao kako postati popularan na internetu? Mm -hmm. I prva rečenica je na svijetu je trenutno 10 milijardi ljudi. I čak kolegica koja lektorirala sadržaj prije nego ide van, prva poruka koja je napisala uh, fulaos je neki dan je bilo 8 milijardi ljudi. Tek kad je došla do krana mm -hmm. kaže, a sorry, sad sam shvatila poantu. Bilo mi je, tu mi je zanimljivo, sad, sad me to podsjetilo na jednu priču koja je bila sad za ovo svjetsko nogometno prvenstvo. Mm -hmm. Vjerojatno ćeš se sjetiti. Ivana Knovu, kao jedan nevjerojatan fenomen. I ona je eh, jedna od najvećih vijesti mimo tog njezinog skidanja i tako dalje je bilo to što ona ne zna nabrojati ni tri igrača reprezentacije. Da. Sad mi smo isto tu komentirali pa je li zbilja moguće ono ili je to neka igra, ali evo ovako ovo što ti pričaš zapravo postoji neka, čak i neka pravila um, unutar tog marketinga gdje tako se to radi, to su alati, ti ćeš pod navodnicima ispast glup, da bi nešto zaradio? Privuko poglede, privuko ljudi, privuko mržnje, pa. privuko ispravljanje i tako dalje. Ja bih rekao da ona to nije napravila namjerno. Da, šta ti to govori? Da, da. Zašto, pa, zašto reka, pa mislim, ja mislim da je ona samo po sebi veliki fenomen, jer tu je izrazito velika doza narcisizma. Znači ljudi koji često okidaju selfije, mijenjaju profilne slike, oni imaju izraženu, veliku, jako izraženu tu dozu narcisizma. To je prva stvar. Mislim, ne misliš da je to samo biznis? Ne, njezin biznis jedini je taj da ona zna da njezino tijelo je ljudima atraktivno, ona zna koga gađa i u principu ona je zapravo najveća dobitnica svjetskog prvenstva na kratki rok. Hoće li to njoj donijeti dugoročno poslove? Ja trenutno ne vidim sponzore koji žele raditi s njom. Ona ima možda jednog ili dva sponzora, da ih sad ne imenujemo, ali oni su u specifičnim industrijama. Ne? S druge strane, ja sam radio analizu poznatih influencera balkanskih gdje je bila i Ivana Knol, pomoću alata koji prati praktički semantiku postova, povijest postova, povijest followera, koja je pokazala u vrijeme prije svjetskog prvenstva, ona je imala negdje pola miliona followera, 55% su bili lažni. Znači bili su botovi. I u principu kad ideš na taj sex appeal na koji ona ide, najčešće ćeš nakačiti botove. Zato jer oni su praktički se hrane tim dosegom. Gle, to što ona radi je njezino pravo. Ja sam tu po tom pitanju vrlo liberalan. Svako dogod praktički ne štetiš drugima direktno. Ok, to je tvoja, tvoja dobra volja i tvoja želja. Uh, ja ne vjerujem da će kao influencerica se moći nametnuti jednostavno zato neki brendovi se neće htjeti vezati za nju. Jer rekao bi da poslije svjetskog prvenstva ono najviše negativnih komentara dobiva ona onaj Salt Bay nakon što je dodirnuo World Cup... Uh, uh -huh ovaj pehar znači ako odeš na njegovu stranicu čovjek koji je izgradio biznis jednostavno samo soleći meso preko mm -hmm. podlaktice što ja smatram da je genijalno genijalan marketing oh. uh, on danas više ne može imati jedan obični post u kojem pokaže tomahab steak da ispod neko ne napiše ono gubi se čak ljudi pišu evo moj post za hejt hate. hejtajte na mojem post mm -hmm. na moj komentar za hate. to je grozno Ivana isto dobiva stvarno grozne komentare. Neki su stvarno baš, evo, možemo misliti o njoj što god hoćemo, ali neki stvarno prelaze svaku granicu. Ali ona očito je odlučila to gurati do kraja. Kao influencerica ja ju ne vidim da će tu biti neke spektakularne karijere, možda kao model. Ili znači, sad je u Majami, u Majami je ono poznat kao ono Sodoma i Gomora današnjice. Ne znam šta će biti, ovaj, ali, ali, definitivno mislim da to nije najbolji put. Znači misliš da zapravo veliki broj followera i način na koji dođeš do tih followera ne znači nužno na kraju i uspješan biznis? Pa ne, mislim, kad pogledaš korelacija između lajkova i prodaje je ispod 1%. posto uh -huh. Znači, lajk like je metrika taštine. On uh -huh. je nekad bio aktualan na početku društvenih mreža. Sad nije su algoritmi počeli forsirati taj nekakav narativ ok, m, interakcija, moramo biti interaktivni, m, moramo pričati, ali ljudi su i to isklikbejtali. Ja ću jednostavno napisati takav status koji će izazvati komentare. Mislim, meni je smiješno na LinkedInu, na poslovnoj mreži gdje dijeliš neko svoje mišljenje i onda svaki put završaju sa komentarom. A što vi mislite o ovome? Podijelite sa mnom u komentarima. Ja, ok, ima ljudi vjerojatno koji iskreno žele s nekim pričati, ali ono, da, znam, pa imaš direct messaging, imaš taj nekakvi privatni dio gdje možeš ono, možeš privatni chat, ovo je doslovno clickbait, želiš imati veći doseg. Ne? I, tu, I to se je već sad totalno izvitoperilo, to više nije, to nije prirodna komunikacija. Ne? Mm -hmm. Znači mi nemamo više normalnu komunikaciju, mi smo dali budalama uh, uh, auditori. Ja recimo imam ugašene komentare na LinkedInu, ne zato jer mi smeta kritika ili nešto, nego jednostavno zato jer ljudi koji kreću pisati ne znaju ništa o neuromarketingu, ali imaju komentare. Znači mi smo danas praktički u dobu u kojem tvoje mišljenje je vrijednije od znanstvene činjenice. Mm. Znači ti kaži ja tako mislim. To smo vidjeli u koroniji, da, da to smo vidjeli, Ma to vidimo i sad u svim zapravo temama koje imamo i naravno politički aspekt je najviše istaknut. Jer to je ono isto jedno od najiracionalnijih odluka koja donosiš je za kog ćeš glasati na izborima. Ne? Mm -hmm. To je praktički tebi usađeno obiteljski. Ne? Ti se mm -hmm. ne možeš samo tako promijeniti. Ali znači ti ljudi koji su dobili mogućnost da, da komentiraju, ja uvijek, ja cijelo vrijeme tvrdim, svi portali, društvene mreže bi trebali ukinuti komentare. Zašto? Jer smo onda budalama oduzeli, znači auditori. Ja kad sam ukinuo komentare, meni se možda javi jedna osoba u deset mjeseci u inbox i kaže zašto si zaključio komentare ja se ne slažem s tvojim mišljenjem, ne? recimo na komentar gdje sam napisao da bismo trebali više promovirati mlade žene koje, uh, koje su pametne i žele nešto postići, a manje znači grudi i, i guzice, uh, referirajući se na svjetsko prvenstvo gdje sam rekao uvijek će ovo biti, it's a man's game, mm -hmm. uvijek više muškaraca gleda nogomet. I uvijek će, znači i na to sam dodao rečenicu, uvijek će biti žena koje su željne pažnje. Znači, taj rečenica je rečenica bila ključ, ta je bila trigger. Nakon toga ide sve. Ajmo promovirati žene koje su pametne, koje su uspješne. Imamo divni žena koje stvarno postižu nešto i nisu se samo oslovno na svoj izgled. Na, na to sam ja dobio doslovno inbox komentar od jedne dame koja je rekla, vi ste seksist, vi ste mizoginist, znači, Nju je trigeriralo od ovako dugačkog posta, trigeriralo je samo da se rekao uvijek će biti žena koja žele pažnju. Uh -huh. Znači to čak nije bila generalizacija. Znači bit će, bit će muškaraca koji se žele tući. Ne, uvijek. Ja nisam generalizacija, nećemo sad ti ja automatski da odmah ući u neko. I tu je problem tih komentara, ali realno kad oni nemaju publiku, oni, oni ne žele komentirati, ne vide svrhu zato jer on, oni nemaju svoju vlastitu publiku. Ti možeš uvijek šerat moj status ili bilo čiji status i napisat vidi budalu. Ali tvoja publika nije ta. Mm -hmm. To je recimo i primjer Trumpove, društvene mreže. On je otvorio kao alternativnu društvenu mrežu. Njoj svaki dan sve više, više pada popularna. Zašto? Ti ne želiš biti sa istom mišljenicima na mrežu. Ti tamo dođeš i ti se kažeš... Želiš lažeti, ne? Da, prevara je. Izbori u Americi mm -hmm. su bili prevara. I svi ti napišu tako je, tako je, tako je, tako mm je. -hmm. I šta ćemo sad? Svi smo se složili. Koja planta je ići dalje? Sad smo nekako <laughs> i upali digresijom ovaj, u te društvene <laughs> mreže. Ali evo da se malo izvučemo iz toga pa ćemo se vratiti onda vjerojatno opet na i na te društvene mreže u jednom momentu i taj te obraze ponašanja kako to tamo funkcionira. Ono što me zanima ti si zapravo i osnivač šef firme koja se zove Promo Sapiens, vi se bavite neuromarketingom. Da li možda mi možeš otprilike objasniti koji su neki testovi koje vi provodite, kako izgleda taj vaš posao? Primjerice, ja sam vidio na vašoj stranici da radite razno razne testove, uključujući taj eye movement, mm -hmm. uključujući spajanje ljudi na, ljude na elektrode, kad nešto gledaju pa nešto proučavate, pa onda mjerenje znojenja dlanova. To je recimo fascinantno. Šta, šta se zapravo dobiva tim testovima, šta iz toga zaključujete? To su senzori. Znači mi, mi te alate zovemo senzori. Istraživanja koja radimo su praktički testiranje svakakvih materijala. S time da nije to samo vezano uz marketing. Mi smo recimo radili sigurnosnu studiju sigurnosti u prometu, koliko je kvalitetna signalizacija, vertikalna i horizontalna, efikasna po noći kad ljudi voze, znači kad duže voze, kako se događa kognitivno opterećenje mozga. Znači, ti praktički možeš tu, metod, tu tehnologiju, te senzore upotrijebiti za sve. Uh -huh. Ali najčešće recimo sad tijekom korone, pa nakon korone. Najčešće smo radili testiranje pakiranja. Znači, to je, evo, to je baš i eksplodiralo. Pakiranje kao ambalaže? Da, da, pakiranje proizvoda, mm -hmm. onda smo testirali mirise jako puno. To mm -hmm. bi možda jedan primjer otprilike kako to funkcionira na, ne znam, na pakiranju čaja. Recimo, ti sad radiš novi dizajn čaja. I kažeš, OK, postoje neki elemente koje ja želim dodati unutra, I prvo gledaš cijeli koncept tzv. gestalt psihologija u kontekstu uh -huh. svega. Ne? Uh -huh. Znači mi spojimo ljude, recimo najčešće spojimo na EEG, znači elektroencefalograf, on ti mjeri električne izboje mozga. Znači tebi neuroni, 89 milijardi neurona u tvojoj glavi cijelo vrijeme komunicira, ne svi odjedan, naravno. Uh -huh. I onda u principu kako oni komuniciraju? Komuniciraju preko tzv. sinapsa. Te sinapse stvaraju praktički električne izboje i onda mi pomoću EEG-a na skalpu mjerimo električne izboje. Određene pozicije na glavi koje mjeriš ti daju određene signale i ti u principu dobivaš posebno metodologin koja je praktički medicinska neuroznanost uh -huh. dobivaš znači podatke koji mjere jel se nešto ljudima više sviđa ili im je odbojno. Uh -huh. što se tiče mjerenja znoja praktički to je koristi se kod detektora laži to je takozvani galvanička reakcija kože ti pratiš reakciju takozvani simpatetičkog sistema staviš znači senzore na prste ruke s time da to nije znoje. mislim mi bi sad stavili i ja bi možda imao nekakvo uzbuđenje čisto zato smo možda u emisiji možda imam tremu ili bilo šta ali znači to nije fizički da ti vani vidiš nekakav znači znoj i to se mjeri uzbuđenje On, to je binarno ili imaš uzbuđenje ili nemaš uh -huh. i onda najčešće recimo kad testiramo pakiranje koristi se takozvani srkompleks model to ti je znači jedan krug ali možeš ga više zamisliti kao četiri kvadranta, dva gornja dva donja ne Y os je uzbuđenje, ima ga, nema ga, a X os je e, pozitivna emocija, negativna emocija. I onda gledaš u kojem e, dijelu se nalazi, u kojem kvadrantu se nalazi brend. Recimo, brendovi, idealno im je da budu u gornjem desnom, to znači pozitivno i vis, pozitivna reakcija i visoko uzbuđenje, ili dole desno, to je u principu smirujuće. Znači, tu su najčešće parfemi. aha. E, ali naravno ne želiš biti u zoni u dosade, nezadovoljstva ili gore frustracije. To su mm -hmm. jako loše zone. Mislim, kako se konkretno, recimo kada ispojite nekog na taj mm -hmm. aparat, onda vi vidite po nekim centrima u mozgu koji se pale, vi možete tu zaključiti da li je to pozitivno ili negativno uzbuđenje. Da, da, Znači imaš regije, najčešće i... čeoni reže, znači tu se mjeri takozvani frontalna simetrija. Ima više metrika, sad imamo još neke nove metode koje dolaze okroz dva, tri mjeseca koje stvarno pomiču sve granice. Znači. Mm -hmm. Da replicirano na 10.000 ponavljanja uvijek dobiš isti rezultat. Uh -huh. Znači to je brutalno. Znači, to ljudi koji znaju statistiku čuli su možda Pearson's r, taj koji se mjeri. Znači Pearson's r, ne znam 0.6, 0.7 je dobar, uh, na ovoj metrici mi je ovo 0.94. Znači jedan je najviše. To je fenomenalno i to sad praktički se razvija ova metodologija za to. Uh, znači ti mjeriš je li reakcija pozitivna ili negativna. Osoba ne može utjecati na tu reakciju. Ti ne možeš sam sebi reći ja sam sad na istraživanju, ja ću sad razmišljati negativno, misliću na zadnju sezonu Game of thrones i koliko je bila loša mm -hmm. i onda ću ja zbog toga kao reagirati na to pakiranje čaja loše. Ne možeš jer se mjeri, cijelo vrijeme se mjeri tvoje trenutno emotivno stanje u takozvani baseline. Plus mi smo kroz godine testirali različite situacije u kojima se ljudi nalaze. Kako tvoj mozak reagira kad vidiš da neko jede čokoladu, kako reagira kad vidiš da se ljudi, dvoje ljudi ljubi, kad vidiš zmiju, kad vidiš napad morskog psa, kad vidiš let ono, kad vidiš slatku pandu koja gricka bambus, znači sve univerzalne emocije i onda smo složili taj jedan cijeli model u koji smo uklopili marketinške stimuluse. Mm -hmm. I praktički razvili smo sistem od sedam zvjezdica. Sedam zvjezdica to je unicorn, jako teško postići mm -hmm. i to jako rijetki brendovi posti pogotovo s reklamama, možda mm -hmm. u zadnjih pet godina imamo, ja bih rekao ne znam, tri do pet reklama koje su bile unicorn, One, mm -hmm. sedam zvjezdica, što znači sedam zvjezdica, zapravo Šta je? To znači da se apsolutno pogodio reklamu. Znači ta reklama emotivno, znači doslovno je, ljudi su je osjetili. Što ti automatski znači ako znamo da duplo više odlučujemo emocijama nego razumom, to znači da u marketinškoj kampanji ćeš vjerojatno morati uložiti, ja bih rekao i 50% manje resursa, znači novaca, da ta reklama bude popularna i da tvoj brand bude popularan. I tu imaš neke primjere reklama koje postoje, mislim, možda si vidio malog Darth Vadera, reklama za Volkswagen, The Force. Znači to je jedna od reklama koja na neuromarketičkim istraživanja izde, ona ne ide kod nas ili šest ili sedam zvijezdica. Fantastična reklama. Klina glumi Darth Vadera, a praktički cijela poanta da auto je dobio daljinsko paljenje motora i mali u nekom trenutku pokušava primijeniti silu, pomaknut psa, pomaknut ručak, ništa ne uspijeva. Sav je tužan, tata dolazi sa novim VW-om i on kaže makni se, makni se, dolazi pred auto i ona zadnja mogućnost, ide glazba iz Star Warsa i upali se auto, ne, I mali misli ono, evo, sila je sa mnom, a tata iznutra je daljinski upali. Ta reklama znači ima... sve je tu, ono, pop kultura, obitelj. tako no. je, sve je pogođeno, ima, ima još takvih reklama koje su stvarno, ono, razbile totalno, mislim, i kad pogledaš prodajne podatke, koje, ono, iz koje su praktički poslije postali javni, zna se da su te reklame totalno pridonijele da taj proizvod ima rekordne prodaje. Ne? Mm. S druge strane imaš neke koje nisu, koje su bile dobre reklame, recimo reklama za Evian vodu, gdje je imala fantastičnu reklamu sa bebama, koja je bila viralna, čak mislim da je jedno vrijeme bilo u Guinnessove knjizi rekorda, koja je jedna od najviralnijih videa na YouTube-u. Mi smo ju testirali sa svim senzorima. Na svim senzorima emocija je fantastična. Znači super, je, reklama je zabavna, bebe je uvijek, znači automatski oksitocinti navaljuje u glavi, znači neurotransmitter vezan za, ajmo reći, povezivanje. I sve je bilo super, ali na ključnim momentima reklame nije bilo brenda i ljudi kasnije nisu mogli to povezati sa brendom. Ti u ključnim momentima reklame moraš imati logotip, ako nemaš logotip uh -huh. praktički meni se sviđa reklama, meni se sviđa sadržaj i to nema veze s tvojim brendom. Uh -huh. Koja bi bila neka, ko, koji bi bili četiri ne pet nekih elemenata koje mora onda imati savršena reklama? Recimo pa, da se meni svidi. Da, to je Jeli isto već ko papi ga ponavlja. Znači prvo je, s obzirom da smo u svijetu sad digitala i YouTube-a, prvih pet sekundi je bitno da emocija bude jaka, ako misliš ići na digital, zato jer ti je to skip line na YouTube-u. želiš da ti ljudi priskoče reklamu. Svim ključnim trenucima za koje smatraš da su najveći emotivni pikovi reklami, gdje ti misliš da je tvoja priča najjača, mora biti logotip. Logotip ne smije biti stalno. Ta fora ne pali, to su probali. Čim su vidjeli u neuromarketingu je neko rekao morate imati logo, odmah su ga zakucali, to je još dole u desni kut koji se zove kor, uh, the Corner of Death, kao kut Aha. smrti, znači zakucali su ga dole i to je to, znači to ne funkcionira, zato jer mozak jednostavno radi deselekciju stvari koje mu misli da mu više nisu bitne, kako bi uštedio energiju. Ne? Znači bitno je da bude u pikovima uh, reklame, da bude znači, jaka emocija i bitan je završetak. Hmm. to je jedan um, pick-end pravilo. Uvijek ćeš svaki događaj će pam, ćeš po nekakvom highlightu, i kraju. Recimo možda si imao fenomenalno ljetovanje, ali kad si izašao iz hotela napravio check kao došao si i neko ti ogrebo ključujem auto, to ljetovanje ti neće baš biti na, na toj ljesnici koje bi bilo da si normalno sjeo auto i vratio se kući. Ja ću moram samo jednu stvar adresirati, vjerojatno ljudi koji će nas gledati će primijetiti da na ovom našem podcastu inače <laughs> imamo u donjem desnom kutu logotip jutarnjeg lista. Ovaj, ali... Pa, promo sapim si imao logotip, mm -hmm. ali ovaj, stvari u tome da ono što moramo vojiti računa, da te neke, pogotovo digital, ono ne zna, morate imati crveni gumbić jer on izaziva uzbuđenje, mora pisati saznaj odmah, klikni odmah, uh -huh. da kad svi krenemo u jednom smjeru, onda se događa u mozgu nešto što, što se zove repetition suppression. Znači, supresija repeticije. Jednostavno, negdje nakon šestog ponavljanja tebi centri mozga koji su zaduženi da procesiraju te informacije, počinju sve manje i manje svijetliti. Zašto? Mozak se jednostavno navikne na neke stvari. Tako da, uh, nije nužno Znači nije nužno da je svakome desni donji kut kut smrti, kako ga zovu. Na kraju krajeva poanta je šta ti želiš s time postići. Ako ti je to bio call to action button, znači gumbić na koji ljudi trebaju stisnuti, on će ti reći, ajde provjeri li ga baš želiš dole desno. Ali jako puno stvari koje su se, saznanja koje se, koje smo dobili iz neuromarketinga, iz bihveralne ekonomije, bihveralne znanosti općenito, svi ljudi misle da se to može generalizirati. Ne može se. Znači, najveća kriza repliciranja istraživanja u psihologiji, zbog toga pokušavamo sve generalizirati. Uh -huh. Ne može se sve generalizirati. onda neko se pita, okay, koja je poanta raditi neko istraživanje ako ne mogu generalizirati, ako to ne mogu primijeniti zauvijek. I tu je Rory Sutherland, isto je jako dobar stručnjak za, za bihveralnu ekonomiju, rekao, u biznisu, znači u akademiji, ako 10% vremena, 10% ljudi radi neku stvar, to je totalno irelevantno. Znači nije statistički signifikantno. Oni kažu istraživanje nije ništa pokazalo, hipoteze, doviđenja, hvala lijepa. U biznisu, ako 10% vremena, 10% ljudi radi nešto, ti možeš biti milijarder. Znači zamisli da ti neko kaže danas ako bilo kome daš čašu vode na cesti, daći ti 100 eura. Ali to vrijedi danas samo zato jer pada kiša, karikiram. Znači doslovno danas. I to je to. Ti praktički možeš se obogatiti. Mislim vidimo sad, Zoom je eksplodirao tijekom pandemije. Uh -huh. Opet sve se je vratilo u normalu. Znači imaš taj jedan moment u uh -huh. kojem nešto što su oni napravili je bilo bolje od drugih video platformi i oni su jednostavno eksplodirali u tom trenutku. Ok, nakon nekog vremena plima diže sve brodove, ali tu je bio taj prvi moment. Tako da tu imamo problematiku da postoje ono kao 10 savjeta za copywritere, 15 savjeta kako postati popularan na Instagramu, 10 savjeta onih, 10 savjeta onih. To ne funkcionira na taj način. Um, vjerojatno se gledao sad, ja možda malo skačem, ali uh -huh. ovo š, sve što se spomenuo zapravo mi je bilo zanimljivo i podsjetilo me na jedan dokumentarac, sad je to već 20 godina, star dokumentarac, može se ga gledati, zove se The Century of Self, to je ovaj Adam Curtis. Uh -huh. Oni otprilike, u vrlo kratkim crtama, oni imaju tamo ideju da um, kako se na tim počecima propagandizma i marketinga sa onim Edwardom Bernaysom zapravo uh, kako su se koristile neke ideje uh, psihoanalize Freuda i toga da bi se ljude usmjerilo ili nagovaralo na nešto. Primjerice, da kućanice ne žele neku gotovu smjesu. Nego oni njima daju gotovu smjesu, ali im kažu morate dodati još dva jaja unutra. Da. I onda oni imaju neki dojam da su one zapravo nešto napravile, da su ostvarile svoju ulogu kućanice. I sad ta smjesa je eksplodirala naravno u kupovini. Da, da, To je poznati so, slučaj, da. Mene zapravo sad zanima, da se, da recimo malo uh, se vratimo na tvoj posao. Jesi li ti onda zapravo pozitivac ili negativac? Uh, u stilu, da li ti zapravo pomažeš velikim korporacijama da one uh -huh. izračunaju ljudsko ponašanje i usmjere ga u pravom smjeru ili ne? Uh -huh. Pozitivac ili negativac zavisi ko gleda. Uh -huh. Znači to će opet uvijek biti subjektivno. Ne? Znači ime Promo Sapiens, na, mi smo rekli da je vizija Promo Sapiens, da su Promo Sapiensi ljudi koji dobrovoljno gledaju marketinške poruke zato jer su im zanimljive. To je nekad bio Super Bowl. Nekad si Super Bowl čekao poluvreme da bi gledao reklame. Sad to sve manje. Ne? Mm -hmm. Nekad su praktički, mislim, kažu ona u onoj emisiji šta veliki misle mali govore, su pitali djecu šta su to reklame, su rekli reklame su ono kad ideš piškiti. Znači mi smo došli u tu fazu da su ljudi indiferentni prema reklamama. Zato jer se reklame rade vrlo sterilno, niko se nikome ne želi zamjeriti, Imaš reklamu koja malo iskoči, odmah neko napadne, šta je bilo ovo, znači, mislim, pa nisu ljudi namjerno nikog htjeli uvrijediti. Tako da, je li to pozitivno ili negativno, to će svako procijeniti na svoj način. Ono što mi radimo, mi pokušavamo proizvod koji i onako misliš kupiti, a imaš možda tri ili četiri, praktički jednaka, istaknuto ovaj. To se zove fon restorf efekt. Imaš mobitel, jedan mobitel, dva mobitel, tri mobitel, četiri. Svi Aha. imaju istu funkciju. Malo su drugačiji u dizajnu, možda su drugačiji u cijeni. Neko je uložio više novaca. Koji kod automobila? Imaš kožnu unutrašnjost, neko je stavio da je automatik, neko je stavio više konja. Znači u nekom trenutku ti moraš opravdati svoje ulaganje. I postoje različiti načini i ti tražiš najbolji način da ljudima kažeš ok, evo, budući da ste izrazito iracionalni, ja vam želim pokazati benefite svog proizvoda. Ali ono što cijelo vrijeme zaboravljamo, seks prodaje osim kad si žedan. Onda ćeš rađe vodu. Znači ne možeš mi prodat nešto što ja ne želim. Znači jedna od najvećih prevara gdje je neuromarketing prvi put došao na zli, zli glas je bio James Vickari, ako se ne varam, koji je prodao priču da je u Kinu svaku 13. sličicu pustio sliku Kokica mm -hmm. i coca Coca-Cole i da su onda ljudi zbog toga više trošili, Kao subliminalne poruke. Da, subliminalne poruke. Mm -hmm. Prvo ta priča opće jel to subliminalno tu bi mogli razgovarati o tome, ali to je malo preteška debata. Uh, ali, znači on je prvo nakon toga je rekao da ništa toga nije napravio, da je to izmislio zbog PR-a. To je propaganda. To nije marketing, to je propaganda. Ja volim razlikovati Aha. to. Jel ta definicija točna, jel se u školama uči da je to, ne znam, ali meni je različito. Meni propaganda je vrlo negativna riječ, marketing nije. Nekome ne, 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 je jedno ne, ne. i drugo negativno. Ne? Ali znači, James Vickari, tu kad je bila priča sa, sa kokicama i baš u našoj branši, ljudi su komentirali, možeš ti stavljati koliko god hoćeš sličica. Ako se meni gade kokice, ja ih jesti neću. Znači, niko još nije. Znači, meni možeš koliko god napraviti reklama. Pozovi da budu tamo Beyoncé, Kim Kardashian, Monika Bellucci da jedu špek fileke. Ja ih jesti neću. Znači to su te priče. Dijelom je industrija kriva. Zato jer u, s namjerom da proda svoje usluge su rekli mi možemo povećati vašu prodaju. Mi znamo šta kupci misle. Mi, mi, mi. Sve je uvijek ta neka priča oko manipulacije. Ali ti ne možeš utjecati na čovjeka ako on stvarno to ne želi. Mhm. Znači, ljudi kupuju hedonističke, utilitarističke proizvode zato jer ih žele ili trebaju. Ali, s druge strane, opet mi se čini da nekako ta, um, a i puno se bio pričao i ovako u svojim javnim nastupima, pričaš o tom, o izboru, o izboru kupca. Mhm. Sad, ima neki, ono, ovako kad se gleda YouTube, ima onaj Sam Harris, on je YouTube filozof koji da, zapravo da. tvrdi, meni je dosta zanimljivo. stvar. On kaže, mm -hmm. ok, slobodna volja zapravo ne postoji. I vrlo je jednostavno njegovo objašnjenje zašto ne postoji. Zato što mi možemo znati ono što želimo. Da li ja želim čokoladu ili vaniliju, pa želim čokoladu. Ali ja zapravo ne znam zašto želim ono što želim. Jo? Sad, tu me zapravo zanima da možda, možda malo uđemo u taj segment. Mm, ti kažeš, ok, neće me niko nagovoriti na špekti Neće me niko nagovoriti na kokice ako ja ne želim. Ali da li ja zapravo znam što želim ili ne znam? Pa najčešće ne znaš. Najčešće ne znaš, bar ne svjesno. Mm. Ti ne možeš artikulirati što želiš. Nije li onda e, uloga neuromarketinga da možda iskoristi tu činjenicu? Realno ne. E, znači, evo gledaj, jedan od najpopularnijih primjera u dućanima. E, ne znam u kojem je to dućanu bilo, ne znam je bilo u Francuskoj ili negdje. Gdje su tjedan dana su puštali francusku glazbu. I onda su tjedan dana puštali njemačku glazbu. Kad se puštala francuska glazba, prodavala se više francuska vina. Kad se puštala njemačka glazba, prodavala se više njemačka vina. Uh -huh. Kad su ljude pitali šta je utjecao na kupnju, rekli su, meni se čini da ovo je bolji dil, ova boca vina, meni se čini da je kvalitet. Nešto su našli, racionalizirali su svoju odluku. Pitali su jeste ste bili svjesni glazbe? Ne. Jel je li glazba utjecala na vašu kupnju? Ne. E sad, ajmo gledat. To što je neko stavio francusku glazbu i što si ti popio francusko vino, koliko je to štetilo tvojem životu? Znači, postoji etički kodeks. Mi smo članovi svjetske asocijacije neuromarketničke. Postoji etički kodeks što ne smijemo raditi, šta ne smijemo mjeriti. Znači da recimo ne smijemo mjeriti na djeci bez privole roditelja, da ne smijemo raditi nikakvu manipulaciju što se tiče djece, da određene vrste proizvoda koje su i inače zabranjene za reklamiranje, da ne možemo raditi ta istraživanja. I toga se drži svako ko drži do sebe i ko drži do svojeg brenda. Ali opet sve se vraća na staru priču. Znači, hoću li ja napraviti da reklama nekog telekoma bude malo emotivnija? Koliko ću ja upropastiti svoj život? Mislim na kraju krajeva, ljudi, ako, ako kažemo da će, ne znam, evo Promo Sapiens će sad postati etična kompanija i samo će davati iskrene odgovore i samo činjenice i ništa, hoće li to promijeniti svijet? neće 100%, ne 90%, 100%. Najbolji primjer je JC Penney koji je doveo čovjeka iz Apple-a. Znači čovjeka koji je u apple -u napravio odličan posao. Došao JC Penney i rekao je ajmo biti disruptivni, napravit ćemo novu priču. Nema više 9.99. To je manipulacija. Odmah ćemo reći ljudima ovo vam je 7.99. Ili sedam, čisto sedam, zato jer je to tako i planirano. Nema jedan gratis. Dva koštaju toliko. Znači, napravio je da kao mi smo jedini brend koji ima fer cijene. Skoro su propali. On je dobio otkaz. Ljudi su zvali i pitali gdje su naši popusti. Zašto više nemate popust? Svima je objašnjeno da je to fer cijena. Znači, prije je bilo 9 s cijenkanjem, 7 bez cijenkanja. Mi dajemo 7 bez cijenkanja. Odmah ti dajem fer cijenu. Ljudi to nisu htjeli. Znači ti ne možeš ljudi, šta god da napraviš, ti nećeš promijeniti ljudi jednostavno. Mi smo tako programirani. Mi realno nismo programirani da bismo kao konzumenti. Mi smo programirani za preživljavanje. Ti u životu trebaš četiri stvari da bi preživio. Trebaš hranu, trebaš vodu, trebaš san i trebaš seks, ne, reprodukcija. Uh -huh. I to bi bilo vrlo jednostavno. Znači uzmi bazičnu hranu, u komunizmu ima si jedan, jednu vrstu kruha. Nije se zvao nikako. Možda je bio koma, ali to je bilo super za proizvođača. Kome ćeš se žaliti? Rećeš, ovo je bezimeni kruh je katastrofa, ti nisi to mogao reći. Mm. Znači, nama kad bismo se držali toga, tih četiri koje stvarno, prirodno mi trebamo, tih četiri, četiri stvari koje trebamo, život bi bio vrlo jednostavan. Ali mi imamo još tri stvari koje, koje želimo. Prvo je društvena interakcija. Zato neko se i više slika na influenceru, zato neko šalje poruke, zato idemo van vikendom, društvena interakcija. Druga stvar je e, postignuće. Želimo da nas pamte po nečem dobrom, želimo pokazati. Neko diplomira, stavit će sliku, znači dobiš neku nagradu, stavit će sliku. I treća stvar je e, novo. Mi želimo drugačije. S time da novo nije uvijek nužno da je mi potpuno drugačije. Nego kaže, ljudi žele isto samo na drugačiji način. Samo mi malo nešto promijeni. Zašto? Jer u nekom trenutku moj život postane monoton. Ne znači nužno ni bolje, jel? Da. <tus> da. Čak možda i nije nužno da je bolje, ali je malo drugačije. Naravno, u moje percepciji je bolje. Ne. Tako da šta god mi radili, koliko god sad educirali ljude, budite racionalni, kupujte racionalno. Ljudi ne mogu racionalno donijeti najbazičnije odluke. Mm -hmm. To sam te zapravo htio upitao prije što sam te malo prekinuo, to odlučivanje. Mogućnost izbora, slobodna volja, postoji, ne postoji. Rekao si, naš mozak je zapravo tako nekako hardwired, jel, programiranje tako. K da, kako zapravo? ja ne, ne mogu pričati na nivou Sema Harrisa, on je ipak ono, mislim, 800 svjetlosnih godina ispred mene. Mogu iz ovog svojeg iskustva. Znači, otprilike 80%, ne uvijek, to varira i ta brojka je bila malo izmanipulirana ali otprilike osamdeset posto odluka koje donosiš u životu mozak je donio prije nego si ti racionalno to zaključio hmm. znači mislim da se znanstveni zove knucon koji je radio među prvima ono istraživanje koje je bilo revolucionarno u našoj industriji gdje je pokazao da može predvidjeti namjeru kupnje ili želju za nečim čak i šest sekundi prije jednostavno tvoj mozak Znači, limbički sistem, emotivni dio mozga, znači na temelju uh, tvoje dugotrajne memorije vadi sve te podatke i ovisno o tome, znači, jel ti se to sviđa ili ne, pali ti se centar za bol, centar za zadovoljstvo i u nekom trenutku kad mozak odluči, on šalje neokorteksu, znači racionalnom dijelu mozga, šalje informaciju, evo, ovo ćeš uzeti. Ti onda racionaliziraš na koji god način hoćeš ne znači ti ćeš onda ispričat svoju verziju zašto si to zašto si kupio ovaj telefon on košta 10.000 kuna imaš skoro isti takav pet ali nema ovaj logo da li gledaj dizajn ima unutra mogu imat esim koliko često koristiš esim i taj uh -huh. čak neki ni ne znaju da postoji esim na nekim telefonima znači tu su neke stvari gdje ti jednostavno radiš uh, uh, pokušavam prevesti sa engleskog post ah uh, ne debitno. uglavnom uh -huh. pokušavaš racionalizirati svoju kupu. Opravda svoju. Tako je. Uh -huh. Znači, slobodna volja, šta je uopće slobodna volja? Kako ju gledamo? Po tome smo mi svi onda roboti. Znači, uh -huh. zna ono, ali mislim šta ćeš napraviti? Možeš jedino da si makneš taj dio mozga. I to u principu postoje klinička istraživanja. Ljudi koji su imali oštećenja mozga, koji je bio vezan za memoriju, ali recimo nucleus accumbens, nisu mogli praktički izaći iz kuće. Uh -huh. Jednostavno zato jer mozak, tvoj dio mozga koji bi trebao ti reći ok, ajmo, idemo probat. Ti jednostavno nemaš više mogućnost donositi odluke. Zašto? racionalno ju nećeš donijeti. Zamisli da si, full, da si doktor Spock. Zamisli da si doktor Spock. Danas ujutro moraš ići u studio. Pada kiša, Čitao sam negdje povećava se postotak nesreća kad kiša pada za ne znam 45%. Ići ću preko one ulice, tamo ne znam Slavonska, to sam vidio istraživanje, pokazalo da tamo ima najviše nesreća u 8 ujutro. I ti kad bi krenuo sve nabrati, onda ne znam pandemija još nije gotova, a vidim da je virus gripe. Šansa da dobijem gripu ako izađem van se povećava za 60%. Ti bi doslovno probao cijeli dan samo racionalizirajući taj dio. Samo računajući. Znači, nema šanse. Znači, to jednostavno ne funkcionira. Znači, donošenje racionalnih odluka bi značilo zapravo neko smrzavanje mene da uopće ne bi mogao djelovati. Sa ovakvim setupom kakav mi imamo u mozgu nema šanse mm. da se to dogodi. Reko si da se ta odluka, ok, mi po svestu pokušavamo racionalizirati našu kupnju, ali ta odluka je već negdje donesena. Kako, kako je ona zapravo donesena, dio je ona donesena u mozgu, kako dolazi do toga? Da, znači evo jedan od tih centara Nukleusa Kumbens, koji je u principu vrlo bitan faktor u donošenju odluka. Stvar je u tome da ti sve svoje odluke donosiš na temelju informacije koje si dobio sada i povijesnih podataka koje imaš od prije. Mozak ne pamti zbog nostalgije, mozak pamti da bi u budućnosti donio bolje odluke. Znači dok si bio mali, stavio si ruku na peć, opeko si se, mozak je spremio somatski marker i rekao, ok, ajde nemoj to više. Znači tako i nastaju fobije. Ti realno se nisi rodio sa, ne znam, strahom od pauka. Nešto se dogodilo u tvom životu što je stvorilo somatski marker u mozgu, ok, grozim se pauka. I na taj način mi donosimo odluke. I u principu ja sad kažem, ok, ja doneseš mi čašu vode. Ja možda sam, ne znam, pio vodu pred tjedan dana ili možda pred deset godina u nekom hotelu i otrovao sam se. Nešto je bilo u vodi. A ja ću te zamoliti da mi daš nešto drugo. Ili bar da ju prokuhaš. Znači imat ću somatske mark. Tvoje povijesne, znači dugotrajna memorija nema problema sa kapacitetom. Može spremiti informacije koliko god želi. Znači ti spremaš informacije od malena, od rođenja praktički spremaš. Nečeg si svjestan, postaneš svjestan sa ne znam koliko, dvije, tri godine tu već postoje stručnosti za taj dio, ne bi ulazio taj dio. I ti, to su sve znači imprintane podaci na temelju kojih ti donosiš odluku. Jer mozak ima samo jednu ulogu i to je da se pobrine da ti preživiš. Mm. To mu je jedna uloga. Ne zanima ga marketing. Znači sve odluke koje donosiš u marketingu, to ona priča brand love. Ne postoji brand love. 47 istraživanja, meta-analize pokazala, postoji samo dva mjesta u mozgu gdje se susreću na isto mjesto svijetle dijelovi mozga koji su vezani za romantičnu ljubav i nešto što zovemo brand love. I oni su vezani za prepoznatljivost i habitualnost. Znači nešto što ti je poznato i nešto što ti je stvar navike. Ne postoji brand love. Ja ne volim brand, ja volim sebe. I ako tvoj brand mene čini boljim, sigurnim, višim, ljepšim, onda volim i tvoj brend Mm -hmm. Ne postoji brand love. Znači, to su bajke o tome. Znači, postoje neki brendovi koji stvarno imaju bazu fanova. Oni jesu najbliže brand lavu, Ali kad uspoređujemo sa onim što je stvarno ljubav, to nije, to nema veze s brendom. Mm -hmm. Znači, ljudi su okoštali u nekom osjećaju potrebi za sigurnošću i nekoj navici, jel? I zato se oni vraćaju na neke brendove. E, Najjače brendove praktički koristiš zato jer imaš jako mali taj e, varijaciju. Mm -hmm. Imaš najmanju šansu da ti se dogodi nešto loše uzimaš popularne tenesice zato jer kažu, ok, svi kažu da su dobre. Ili skoro svi kažu da su dobre. Kupuješ auto, jer najčešće za ta auto nisu rekli joj kupio sam ga, drugi, drugi dan mi je klip izbio kroz uh, haubu. Znači, zato kupuješ taj. Uvijek ono, Rory Sutherland je super to rekao. McDonald's je najbolji restoran u svijetu, jer je fenomenalno o tome da bude prosječan. Mm -hmm. Ali, Naj, ali najmanja u, tako je. najmanja šansa da će mm -hmm. se otrovati, ja vrlo često to pričamo. Usain Bolt je rekao da on tri tjedna prije velikog natjecanja jede isključivo Chicken McNuggets. Najmanja šansa da se otruje. Mogao bi otići ima para u Michelinov restoran, pojest kamenice, šta ako mm -hmm. se otruje, prije velikog natjecanja, a proteine treba ovako i onako. Mm -hmm. Znači ljudi traže tu gdje je najmanja ta varijacija šta se može dogoditi. Zato kupuješ poznati brend. Mm -hmm. Mislim, bilo gdje kad uđeš u dućan, ako si u dilemi, ti ja, čak možda i nemaš odluku. Ti kaže idem kupiti cipele i uđeš u shopping centar. Dućana koliko ti srce želi i onda kad još uđeš u dućan, unutra vrsta cipela koliko ti srce želi. U nekom trenutku gdje si u dilemi, pobjedit će brand. Uvijek će pobjediti brand. Zašto? To je moza kaže, ovo vidi, ovo znam od nekog. To je cijela poanta i marketinga. Da želiš dosegnuti što više publike, sa idealnom frekvencijom ponovnog prikazivanja. Ne preveliko, ne premalo, nego idealno. Nju je jako teško naći. Ali postoje već neka mjerila koliko se može u kojoj industriji. Inači, taj izvor informacija koji cijelo vrijeme ti ovo su dobre cipele, ovo su dobre cipele, pa gled, nosi ih ovaj poznata osoba, a meni ja sam fan te osobe. Sve to u tvojem mozgu se sprema u dugotrnu memoriju, kaže, ok, ovo je sigurno. Kupi ovo, tu smo zicer, nema straha. Sad kad zapravo već znamo jako puno stvari o, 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 tom ljudskom ponašanju i di se te sve stvari gomilaju, množe, talože u našim glavama, da li postoji mogućnost da ćemo ikad doći do nekog ključa ili kako bi rekao pod navodnicima da ćemo izračunati to ponašanje potrošača do te razine da ćemo doslovno moći predvidjeti. Bio si spomenuo ovo da postoji neko istraživanje koje kaže ok, ja šest sekundi prije kupnje, otprilike znam koji ćeš ti proizvod kupiti. Mislim, to mi djeluje malo zastrašujuće. Ne, znači tu mislim da su bilo u pitanju bombonjere, ili tako nešto naš. Želiš li ovu čokoladu ili ovu čokoladu, znači to, to, je, to je bilo tako mjerenje. A, ne znam koliko već prošlo godina kad je probali su, znam da se čak skupili su se novci da se proba napraviti što vjerniji model mozga, znači simulacija mozga. I ne znam koliko je dugo trebalo kad su skužili da moraju odustat, da resursa, čak i ako budu imali financijskih resursa da vremena nemaju dovoljno tako kompleksnu stvar je užasno teško simulirati. I zato i danas kad pričamo o umjetnoj inteligenciji, znači chat, GPT, mislim ja ga, evo, meni se dogodilo već dva, tri puta da nije znao šta bi odgovorio. A šta si ga pitao? Pa gluposti. Ono, pitao sam ga tipa, uh, pitao sam ga, ok, ljudi koji, ljudi koji vjeruju da mogu kupovati racionalno, jesu li oni skloni teorijama zavjere, jesu li oni iracionalni u drugim sferama života. I samo je repetitivno, da nešto, ne znam sad ono. Ja mu kažem, ponavljaš se. Mm -hmm. I on je samo ono, I'm sorry, I can't help you. Znači, taki, čak mi je jedan put mi error izbacilo, mm -hmm. napisam samo error. Ne? Zanimljivo je to pitanje, kako... <coughs> na slučaju da bi to mogao biti slučaj da su ljudi koji su skloni racionalnosti u jednom pogledu, recimo da u, u kupnji su racionalni, ali ne nisu u... racionalni, oni tvrde mm. da su racionalni, to je opet, znači to je tvoje objašnjenje. Meni ovo pričam anekdotalno, znači ja nemam empirijske dokaze, ali imam jako puno iskustva i ljudi s kojima sam ja razgovarao koji su rekli da mene reklame ne utiču. Uvijek probam s njima ući onda u razgovor koji nema veze s reklamama i onda vidim koliko drugih odluka donose iracionalno. Mm -hmm. ja, I znači, postoji ta mogućnost da na nekog ne utječu reklame. Ja bih rekao da ne postoji da ne utječe, da jedno može biti da utječe manje, ali opet to je priča. Ok. Niko od nas nema emotivnu vezu sa bananom u dućanu ili sa naraču. Zašto? Zato što većinom generički to proizvodi. Ono. Znači, nije neki brend koji ono, sad ova banana je to, je, to je posebna banana, zove se mega banana i ta je banana, to je ono, nju jede Beyoncé, ne, nije to. Ali već imaš, već vodu imaš, flaširanu vodu imaš, čokolade imaš, kruh imaš, imaš različite pekare, ne. Tako da ne možeš se ti skroz isključiti iz toga. Jednostavno, ja ne znam po kojoj logici bi ti mogao biti potpuno racionalno. Opet ponavljamo kako ćeš uopće izaći iz kuće. Mm -hmm. pa, mislim, ja znam i ovako po sebi, ono kad moram odlučiti o nečem, idem sa curom u restoran da i onda ako uđeš u taj lup gledanja u koji ćeš restoran čitanja svih mogućih recenzija racionalizacije ukrajine i ne odeš nigdje i to se opet da. zove paraliza izbora znači mm. previše izbora opet te može natjerati da ništa ne napraviš jednostavno moza kaže ok, preumoran sam i ništa ovo ništa nije sigurno i tu je, i tu je priča marketing restoran koji ćete učiniti najsigurnijim on ćete i dobiti ja ako sam negdje vani bilo gdje kad putujem gdje su stvarno totalno druge kuhinje i druge kulture najsigurnije mi otići u fast food. Najsigurnije mi otići u McDonald's da ono, ja ne znam šta ću dobiti na tanjuru. Dva mm -hmm. uvijek, svugdje su iste. Sv mm -hmm. To je univerzalno, znači znaš, znaš kako izgleda taj proizvod. Htio sam se vratiti samo još jednu sekundu na, na, na ovu izračunljivost tog ponašanja. Znači, u biti mozak je toliko kompliciran i toliko kompleksan da vjerojatno mi nikad nećemo doći do toga da uh, uspijemo predvidjeti ponašanje kupca u 100%. Ja ne znam šta će donijet ljudska vrsta, nisam i ovaj sklon predviđanjima, ali kako sad stvari stoje, jednostavno ja ne znam šta bi se trebalo revolucionarno dogoditi da mi možemo predvidjeti kako funkcionira 89 milijardi neurona povezanih sinapsama koji su onda još međusobno pozvezani. Ne znam je si ikad googlao tesaurus na, na internetu. Tesaurus je stranica Thesaurus to ovaj kopirajte znaju koristi, kad im, sad koristiti kad će se koristiti chdgp vjerojatno uh, kad imaš neku riječ pa želiš vidjeti sinonime antonime za nju uh -huh. znači ti kažeš ptica pa onda će ti se vezati let lastavica nešto uh -huh. e sad tu su neke tu imaš možda šest, sedam pojmova pa se od tih šest sedam pojmova još nešto grana sad misli tako mozak radi na 89 milijardi lokacija negdje su jače veze negdje su slabije i svaki dan ti jačaš neke sinapse i neke gasiš svaki dan Znači, kako kaže ovaj poznata uh, uzrečica, svaki čovjek se rodi kao puno ljudi i umre kao jedan. Ti se rodiš kao prazno platno mm -hmm. i onda ti crtaš po njemu svoj život. I ni jedna osoba zato i nije ista. Moj put danas do posla i tvoj put danas do posla su bili potpuno različiti. Poimanje ovog razgovora tvoje moje je potpuno različito. Znači svako će iz ovoga izvući nešto. Gledatelji kad budu gledali, Neko će reći ovo je najgluplji potkaz koji sam bio, Neko će reći najbolji. Biće i jednih i drugih sigurno. To je jednostavno tako. To je, to je ajmo reći i ljepota i prokletstvo ljudske vrste. Tako da simulirati to, ne znam što bi se trebalo revolucionarno dogoditi u našoj sad trenutnoj ovaj, znanosti i resursima koje imamo da mi možemo toliko brzo uh, uopće simulirati, znači imati nekakvi processing power mozga. Mm. Znači kolika je to energija. Ne? Zanima me samo još jedna ovako zapravo ideološka stvar, možda ju možeš prokomentirati ako imaš neko mišljenje. Zanimljivo je to da, budući da ti tvrdiš da smo mi nekako neracionalni ili barem nismo skloni tome ili naš mozak tako ne funkcionira, Šta nije slučaj da uh, zapravo cijela naša ekonomija na neki način počiva na tome da je čovjek uh, uh, racionalni ekonomski pojedinac? Mislim, kao... Nije, ne. <coughs> mislim, krediti u banci... Ne, apsolutno, ne. Znači, mislim... mislim, zašto je Wall Street pao? Ko je dvije osme? Zašto je pao ako smo toliko racionalni? Pazi, u to vrijeme imali smo fantastične alate. Mm. Znači, financijska industrija je već imala tad fantastične uh, alate. Imaš fenomenalan primjer. Jesi čuo za čimpanzu zvanu Raven? E, nisam. Raven je čimpanza koja je 1999. dovedena da napravi eksperiment može li Raven biti bolji od brokera na Wall Streetu. Mislim da je bilo negdje, sad lagat ću, ne znam napomet puno je to brojeva. Mislim da se je pratilo portfelj od ne znam 3000 kompanija i da je pratilo se, ne znam, deset tisuća brokera, karikiram sad, evo stvarno ne znam točan broj. Raven je bio, sto, mislim, 199. najbolji broker od svih profesionalaca, uh -huh. ljudi sa fakultetom, stručnjaka Wall Street. Bio je, mislim, 199. Evo, neome me drža za riječ, ali imam taj podatak i znam koristim ga u predavanjima. Kako je Raven odabrao kompanije koje, ovaj, će, u koje treba uložiti? Bacao je Picado strelicu uh -huh, uh -huh. i onda koja je pogodila. Znači, Filip Tetlock koji ima knjigu Super Forecasting, od 1980. ih radi predikcije koliko smo dobri u svake godine. Deset trendova za 2023. Uh -huh. A, I on je isto, mislim na početku čak knjige stoji, ljudi su dobri u predviđanjima, pogotovo stručnjaci, isto koji čimpanza koja baca Picado strelicu znači te priče o racionalnim odlukama mm -hmm. financijskim mislim realno opet čovjek je tu iza toga da malo, malo je ludo to kad oni nama kažu ponašajte se racionalno štedite ne dižite kredite u bankama um, ili evo sad smo sa uvođenjem eura dosta, dosta se ponavlja zapravo ta teza um, na potrošaču je odluka vi kaznite nekog trgovca ili nekog telekoma koji je dignuo cijenu tako da mu uskratite vaš novac pa mislim, to je presmiješno, znači gdje u principu dolazimo opet u tu fazu kao da nas neko mora štititi. Uh, baš to što si rekao, ja mogu staviti da je kava 800 eura. Što je najbolja stvar, postoje kave koje koštaju stravično. Evo ja sam na Baliju probao ono, ja ne pijem, znači kavu, prosavnu kavu od onoga, ne znam, ne mogu sjetiti to životinje. Kapi luk. Da, nešto što košta, ne znam, 50 dolara, 100 dolara košta mala šalica. Ne? Znači, ja nisam kavopio, zanimalo me šta je fascinantno u tome. To iz mačeg izmeta. <laughs> da. S time da nije, nije tako nehigijenski kako ljudi misle. Vidio <laughs> sam cijeli proces kako pripremaju. A uglavnom probaj mi u kvartu reći da je kava 100 dolara. Ono, poludit ću. Ali ti imaš vrlo jednostavnu odluku. Makni se iz tog kafića. Nemoj ići u taj dućan. Mislim, Postoje različite vrste automobila, postoje super automobili. Kupi si automobil za milijon eura ako imaš novaca. Ronaldo vozi automobile za milijon eura. I šta sad? Šta, sad ćemo bojkotirati priče, sad ćemo ispred tih, da ne spominjem sad brendove, ispred njihovih salona, kao kako vas nije sramota, ljudi gladuju, a vi prodajete automobile za milijon eura. Prvo, ne znaš koliko je resursa uloženo u to. Uh -huh. To je prva stvar. Ti ne znaš ono da je možda neka stvar nije plastična, nego je napravljena od kvalitetnih materijala ili nešto je sastavljeno ručno. Znači, to su neke, neke stvari koje su, ali opet, ja se tome ne čudim zato što su ljudi predvidljivo iracionalni. Ovo sa eurom to se je moglo isto predvidjeti. Znači, imamo nešto što se sve pravilo stotine. To osnovno znači je ono psihološki fenomen mm. u kojem uh, ovisi kako ću ti prikazati broj, tako će ti to izgledati skuplje ili, ili, ili jeftinije. Mm. Kako to funkcionira? Znači pravilo stotine ti kaže da ako želiš pokazati nekome, ajmo reći ovako, čekaj sad moram biti dobar matematičar, ajmo reći da imaš popust, ajmo reći da neki proizvod košta 100 kuna i ti si odlučio dati 30% popusta. E sad, možeš reći da taj proizvod košta 70 kuna ili možeš koristiti broj 30, reći 30% popusta. Znači, Pravilo stotine kaže, kad želiš pokazati uštedu, onda ćeš pokazivati broj koji je veći. Kad uh -huh. želiš pokazati cijenu, da je cijena puno se smanjila, ćeš pokazivati broj koji je manji. Ali evo još jedan bolji primjer koji sam baš i nedavno u jednom intervjuu rekao koji je meni super, znači vezan za taj takozvani priming. Znači tebe zapravo informacija koju dobiješ utječe na tvoje ponašanje. Uh -huh. uh, to istraživan je istraživanje provio Nobelovac Daniel Kahneman uh, gdje su imali kolo sreće na kojem su samo dva broja, 10 i 65. Znači, samo su ta dva broja. 10, uh -huh. Ti vrtiš kolo sreće, možeš dobiti 10 ili 65. Kad si zavrtio kolo, nakon toga te pitaju koliki postotak afričkih zemalja su članice UN-a. Uh -huh. Znači, vrlo jednostavno pitanje. Ti moraš pogoditi. Ljudi koji su okrenuli 10 na kolo sreće, oni su rekli da 25% afričkih zemalja su članice UN-a. Ljudi koji su okrenuli 65, oni su rekli 45%. Znači 25% ovi koji su okrenuli desetku, 45% ovi koji su okrenuli 65%. Znači, samo trivialno kolo sreće koje znaš da ne utječe na tvoj život je utjecalo na to kako si percipirao kasnije i kako si dao svoj odgovor. Znači, ta brojka ti je negdje To je taj informacij. anchoring effect priming, ima više naziva. Znači, u principu tebe taj stimulus uh, ti je praktički okreće priču uh, da na drugom stimulusu se ponašaš na specifičan način. Sa eurom bilo je jasno imao si plaću, ne znam, koja je bila četveroznamenkasta, sad na jedan put ono pada na troznamenkastu možda nekima. Mislim, i mi tu i vidimo s obzirom na ekonomsku situaciju. Ljudi koji, ve, ve, su veće platežne moći, već mislim, prvo i razumiju više to. Ajmo reći, malo su obrazovani pa i razumiju kako funkcionira tržište i kako funkcionira ekonomija. Nisu šokirani, ali ono, imaš ljude koji stvarno ono tuguju, kaže joj, Sad imam plaću samo 400 eura, sam 500 eura. Da, li, ta plaća je bila i prije, samo u drugoj valuti. E, uh -huh. e sad, ali zašto ti je toliko mala plaća? <laughs> Opet, da ne ulazimo u tu temu, jer je vrlo kontroverzna. Uh -huh. Zašto su plaće male? Mogli bi i do sutra samo o tome. Znači, i najmanje realno su ti krivi poduzetnici. Realno, poduzetnici su kotač društva. Ako nema njih, nema radnih mjesta, ne stvar mislim... To, evo, to je dan danas još uvijek problem da mi ne možemo taj dio shvatiti da neko ko je bio hrabar da otvori firmu, da, da, da bi ga, kao što je vani normalno, da bi ga trebalo pohvaliti zbog toga. Ne, svi izrabljuju, svi voze skupe aute i svi gaze svoje zaposlenike, što je opet generalizacija. Mhm. Na vrlo pogrešni način prikazano. I, pronađen kao nekakav razlog zašto imamo problem u društvu mm. ne znam jeste se možda bavili u okviru firme sa tim nekim proučavanjima toga ali evo to uvođenje eura je zapravo um, ono bilo nekako i za trgovce i za kupce nis, nisu se snašli ni jedni ni drugi zapravo najbolje što misliš da je tu na toj nekoj bih realnoj strane, Misliš ne? tehnički snašli ili da je percepcija toga da će u eurima sve izgledat manje bit um... pa čini mi se s obzirom na priču recimo o zaokruživanjima, tim navodnim koji su neki trgovački lanci radili, onda s druge strane ti kupci koji su dolazili, ne znam, sa tisuću kuna plaćati žvake da bi im ovi tamo promijenili ili um, ali, koji mislim... hoće podvaliti, nemam pojma, dinar za, za da, euro ili ali, nešto. Zašto se tome čudi? Pa to je opet ljudska vrsta. Znači hmm. to ti opet pokazuje da nismo racionalni. Znači ti svjesno ideš nekome napraviti problem. Ali ko, kako si to racionalizirao? To su trgovci, prokleti kapitalisti, sad ću ih ja zgaziti sa svojim starčevićem kojeg čuvam već 20 mm -hmm. godina u ladici. Mm -hmm. Opet, znači, je li to racionalno? To nije nimalo racionalno. Znači, mm -hmm. <laughs> mislim, o čemu N nije, pričamo? Da, nije bilo Za okruživanje, mm -hmm. za okruživanje. Ja sam bio u restoranu taman kako se uveo euro i poslovođa mi je sad i, i dobar poznanik i on kaže, gle, jutros nam čovjek ostavio ono tri kovanice i mi ono, kao, gle, škrticu, ono, ne, ostavio ti je 20 i nešto kuna. Uh -huh, uh -huh. za gablec koji je bio ne znam 250 kuna znači ostavio negdje deset posto normalna napojnica u hrvatskoj e. ali kovanice znači opet je stvar percepcije to nije objektivna stvarnost ja i dalje tebe nagrađujem Ali to je objektivna stvarnost mislim nama bi bilo najlakše da smo u američkom da imamo kao američki sistem da su sve papirnati to je bilo najlakše s time da koliko ja znam koliko sam čitao jer ja nisam financijski stručnjak Kad sam čitao da e, Amerikanci e, gube stravične novce na tome što nemaju kovanicu nego papirnat. Valjda se brže troši, ne znam, naš, ono, pa ne, ne. se mora obnavljati takve stvari. Ali realno naš najlakše ti je da staviš da je nekakva valuta, da je to najmanja i to je to. Ali, ali opet, kako će ti, ljudi će zaokružiti nekad na svoju štetu, nekad na svoju korist. To će se događati. Ja sam bio sad na sastanku u Mariboru neki dan pa sam ih pitao koliko vam je trebalo vremena da sa tolara pređite na euro, da vam to postane u glavi, ne, ne. da više ne konvertiraš. Kaže, ja mislim da možda godina, možda i dvije. I rekao, okay, to mi uopće nije optimistično. Mm. Jer ja isto još uvijek, a, tri eura puta, čak više ne idem sedam i pol, jer me prekomplicira, nego puta sedam. Mm -hmm. Znači i sam sebe da, da, da. zakinem odmah. Znači, da, da, da. Ali to je normalna stvar, to, to su takozvane mentalne prečice koje mozak radi, zato jer mozak troši 20% tvoje energije. Znači nešto što je teško, možda kilo i pol od cijelog tvojeg tijela, troši 20% energije. To je stravični potrošač. I on traži prečice. Znači kad bi mi vjerojatno bi to bilo i više potrošnje energije, kad bi u potankosti ulazili kakve... Ja ne znam kako bi to funkcioniralo. Kad ne bi radili te prečice. Da, ne znam kako bi funkcioniralo. Međutim, evo, da ti malo kontriram, Opet se čini trgovci koji su zaokruživali te cijene, uh -huh. sad ću ja ispast veliki protivnik trgovaca i poduzetnika, nije mi to, to cilj, ali evo malo da pričam. Uh -huh. um, to, to je zapravo to zaokruživanje bila neka planska i ciljana odluka, ako su oni zaokruživali te cijene koje su zaokruživale se možda, ili možda se tebi iz tvoje pozicije čini to iracionalnim, ako će to odbit dio kupaca i na kraju će se oni nanijeti veću štetu. Ja mislim da je to poslovna odluka kao i svaka druga. Prije eura. Uh -huh. Hoću li ja dići da ovaj proizvod više ne bude 10 kuna, nego 15 kuna, uh -huh. 12 kuna. Mislim, razlike u lipama, znam da je ono je bilo na Wikimedia Festivalu, i gostovao Darko Knez. Kad je pričao o tome šta se dogodi kad za par lipa spuste cijenu šećera, Bilo pitanje za publiku ono šta mislite koliko tona više se proda? Ono mislim da niko nije bio ni blizu. Mm -hmm. Ja znam da ja nisam bio ni blizu. Ogromne količine? Ogromno, znači mm -hmm. nevjerovatno. Tako da, to je poslovna odluka. Pogotovo u robi široke potrošnje, znači roba koja ima brzi obrtaj. Ti se praktički svaki dan, si u ratu cijena, ne? Zato ima, ono, ima Star Wars, ima i Star Wars, ne? Mm -hmm. Mislim, uh, sigurno neko iskorištava situaciju. Ali priča je opet naše iracionalnosti. Mi tu prozivamo nekoga koji je uložio svoje novce. Nije bitno ili je taj kapital strani ili nije. Neko je uložio, neko je stvorio dućan. Ti možeš otvoriti svoj dućan, možeš otvoriti super, možeš otvoriti agenciju, možeš pokrenuti novine. On, znači, mi smo slobodna zemlja, ti to možeš pokrenuti. Neko je uložio, neko je riskirao, neko je bio u minusu, u nekom trenutku došao u plus. Možda je on jednostavno rekao, ok, želim dva bugatija u, u, garaži, pa moram dići cijene. Ili jednostavno rekao, ja želim dići svojim ljudima plaće, želim obnoviti svoj pogon, želim imati kvalitetnije resurse. To niko nije pitao, nego jednostavno samo gledaju da su se tu digle cijene. Ne? Znači, tu je naša odluka da mi njih procijenimo kao da su oni nemoralni. S druge strane, Dogodi nam se da, ne znam, načelnik neke općine pegla karticu u striptiz baru i ispod koje su komentari koji kralj i ja bi da sam na njegovom mjestu. Znači ja komentare čitam samo zbog toga da vidim mm. jesmo li se kao ljudska vrsta pomakli, nismo se pomakli. Nismo se znači pomakli. Ja, bi, da, ja bi isto tako. Ja znam ljude u svojem okruženju koji kažu ti ne bi da si na toj poziciji. Reko, ne bi. To mi je stvar odgoja. Jednostavno, ne osjećam se dobro. I tu je Den Arijeli, je radio jako puno ovo, istraživanja gdje je pratio koliko ljudi zapravo lažu. Koliko mm -hmm. ljudi lažu. I koliko ljudi kradu. Koliko ćeš krast. Praktički imaš jako malo ljudi koji su ono teške lopovčine. Mm -hmm. Znači, da, da ukradu ono, da kažeš pa ono, pa nisi mogao bracao malo, polako. Znači imaš jako malo, to su stvarno ekstremi. Pa kažu, prilika čini lopova. Je, ali većina ljudi prema istraživanju, a radio ih je puno i stvarno vrlo je, radi se o vrlo ozbiljnom znanstveniku, uh, pokazuje da ćeš varat, recimo varat na ispit imati studenta. On je radio te simulacije kao, ne znam, moraš nešto napisat mm. i onda kaže, ovaj, vi nam recite koliko ste točnih odgovora riješili, ti moraš kao reći. Znači uh -huh. daj ti mogućnost da ti budeš, ko ono kad imaš nekakvi dućani ili restoranti kažu plati koliko mislite da vrijedi. Uh -huh. ne? I tu će ti većina će ti u principu naravno gledat će da bude njima dobro, ali opet da te ne zakinu. Uh, I imat ćeš onu manjinu koja će ono sigurno te oljuštit maksimalno. I on u principu kaže ljudi će krasti i lagati taman toliko da ni oni sami ne mogu za sebe reći da su zli. Znači, mm -hmm, taman mm -hmm. toliko radiš da, da, da... se ne osjećaš da kažeš, ok, ovo je baš bilo ružno. Da to možeš opravdati na neki način. Kao, da, kao, da ja, ja sam bih možda zakinuti negdje drugdje pa ću sad... A mislim, neko... jedan, od, boljih primjera meni je ono, uh, evo, ujutro ješ na posao, žuriš se, imamo snimanje. Prođeš kroz crveno, mm -hmm. recimo. I, Nekom uzmeš prednost. Da. da, i šta kažeš? Ono, sam sebi kažeš, sorry, stari, evo, žurim se, ono, on ti trubi, psuje Inače ne bi nikad, ali on Inače sad baš... ne bi nikad. Mm -hmm. E, ali da je tebi neko to napravio šta onda radiš majmun idiot neće biti mira dok nekog ne ubiješ Dijeta za i potpuno tako. istu situaciju potpuno istu situaciju i mislim najčešće kad gledaš i komentare kad neko kaže gospođo pa ako vam ne paše ili gospodine ako vam ne paše pa otvorite vi svoj biznis tu, na to ja nikad nisam vidio kontra da kažem u ovo je dobra ovo ću zapamtiti Niko na to nije kontrirao najčešće čak i bude da kažu ja nisam za to, pa ni neću otvarati. Ali onda ako nisi za to, zašto kritiziraš one koji jesu? Jer oni donose poslove, oni donose, mislim, kako se, kako se, država financira? Financira se iz poduzetništva. Znači, poduzetništvo mora platiti. Ne? I mislim, mi vidimo kako to izgleda, kako izgledaju plaće. Javni sektor, realni sektor. Znači tu ljudi u Hrvatskoj i općenito na Balkanu fali financijske pismenosti. Ljudi stvarno nisu financijski pismeni. Oni ne razumiju. Većina, evo ja uvijek kažem, najbolji način da se država promijeni, a da je ne moramo raditi neke ekstremne stvari, su samo dvije stvari trebamo napraviti. Glasovanje na izborima je obavezno. Ako ne, ne izađeš, tisuću eura ti je kazna. Znači obavezno. To je prva stvar i druga stvar, svima isplati bruto dva. I tu ti je uvijek najčešći argument kontra a znaš koliko bi onda imali ljudi koji bi bili pijanci, koji bi bili mm, ne znam šta. Da, u da, da, da. Mm. Ali je li to stvarno onda problem društva ako iako si dobio svoju priliku, ti ju ne želiš iskoristiti na pravi način. Znači to je opet stvar odgovornosti. I sad znaš, sad, sad tu ulazimo u tu sferu naš ono liberali, ljevo, desno, mm. koje, mislim, to je opet onaj sukob uh, odgojajmo tako reći, mm -hmm. sukob uvjerenja koja su ti usađena ko maloj osobi. ne. Mislim, ja bih potpisao te dvije stvari što ti kažeš odmah da, da su ljudi racionalni, ali oni su štedi nisu. Nisa, nisu. <laughs> ti sam pitat, recimo, kad, sa svojim saznanjima koje sad imaš, kak ti funkcioniraš? Recimo, uh, dođeš u dućan, prošao si sad tog već dosta, razumiješ dobro te neke, neke fore, kako te neko oče natjerati da nešto kupiš. Kako ti funkcioniraš? Jel se sekiraš, jel funkcioniraš kao nenormalni potrošač ne. ili si Jesu ti izoštrena osjetila više? Na to, Jesu, ili? imam profesionalnu deformaciju. Mm -hmm. Znači bio sam neki dan nakon dugo vremena u Dučanu. Ja uvijek imam isti obrazac kako idem. Prolazim sve police obavezno. Obavezno sve police. Ja se moram prošetati kroz sve redove. Kroz cijeli Dučan? Da, da, da. Meni Čak to, ja ako ne, Da, meni nešto. je to ritual. Ja, mm -hmm. si, ja rađe neću ići u Dučan. Ako, ako moram nešto protrčati, to je obično da mi žena kaže e, moraš mi nešto kupiti, to je to, ali to je jako rijetko. Ja u principu ne radim taj dio. Ja me nikad nema. Znači to da, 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 se mene, da se na mene čeka, vjerojatno bi bili svi gladni u kući. Ali kad idem, evo bili smo baš išli smo supruga, sin i ja. Fino, ja, ja kažem, mogu ja vozim kolica, može ja vozim kolica, pa stanem, razgledam, pa gledam, pa komentiram, a vidiš kako su složili policu, to nešto. Ali kako kupujem? Ko svaki drugi prosječni Hrvat. ajmo reći, nemam taj problem da moram gledati cijene, ajmo reći da, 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 da tu spadamo tu neku grupu ljudi koja ono je dobro odživi. Pa ne gledam cijena, ali hoću li uzeti ovaj brand da ne brinem se ono, je to, to, najbolji deal? Uopće me ne dira. Znači, normalno idem kroz dućan koji svi drugi. Ono, mislim, evo sad me opet isto neko zaustavio bio u dućanu, pa ono baš komentirao, vidio sam podcast, komentirao si zašto su pločice male, Mm -hmm. I taj, takve stvari, mislim, i tu je isto oko toga nastala tolika fama, ja nisam oko rekao... Oko pločice da su... Ma da, da, to je ta, takva glupost, mislim, ono, taj video postao toliko viralan i u principu onda sam ja bio, bio sa par kolega koji su profesionalci u retailu koji su rekli, ali ti znaš da mi nismo pločice napravili zbog toga. Rekao da ste pažljivo slušali, vidjeli bi da sam rekao zašto je dobro da budu male. što, je, ne... je zapravo priča? poanta je bila znači ispričao sam stara, stara stvar stara saznanje koje se dobilo iz istraživanja i koje smo mi testirali znači to nije moja anegdota nego mi imamo softver pomoću kojeg pratimo kretanje ljudi kako prolazi kroz određene zone i e, znači teorija koja je i dokazana je da u principu kad se krećeš kroz dočana, ako su pločice male, pogotovo znači ljudi dosta često, kao što sam rekao, i kupuju manje proizvoda, pa onda vuku ona mala plastična kolica koja su dosta bučna više. I onda kad su male pločice, ti praktički, kad su male pločice, onda stvaraš ono tk, tak. tk, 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 tk. Kad su velike, onda tk, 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 tk ti evolucijski jesi programiran da ne skrećeš pažnju na sebe zato jer je to nekad bilo bitno za preživljavanje. Mm -hmm. I onda automatski ako su pločice male, ako to jest ako je buka veća, ajmo tako reći, moram stalno disklemat nešto, ako je buka veća, ti potvjesno usporavaš. Mi smo vidjeli da ljudi sporije prolaze kroz zone, znači na prostorima gdje su male pločice i kad imaju shopping listu, Dakle to jest kad shopping listu imaju, na početku shopping liste idu brže. Zašto ja znaju zašto idu, ne? Mm -hmm. A ovdje kad ulaziš taj neki retail safari, krećeš se sporije. Ne? E, ali tu svi su propustili taj prvi dio gdje kažem zašto je dobro da budu. Jer onda ljudi su svjesni i prostor, ali usporavaju. Ne? Ali naravno, nađe se 3-4 stručnjaka. Ne, mi smo stavili male pločice u dućanu, ne zbog toga što ti rekao, nego zato nam je to lakše održavati. Ali ja, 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 opet ponavljam, ljudi, vi niste pažljivo čuli što sam ja rekao. Ja nisam rekao da svaki supermarket na svijetu stavlja male pločice i kaže, e, ovo ćemo staviti da se ljudi sporije kreću. Ne, ja mislim da je anegdotalno to i prvi put otkriveno. Da je jednostavno bilo, e gle, pa ovdje su se kretali sporije, ne? Mm -hmm. Znači tu, tu je jako, danas u principu s, za sve moraš stavljati disclaimer. To je najveći problem. A s druge strane, ljudi žele slušati zanimljivi sadržaj kao da bude storytelling. Mm. Ali ja bih sad trebao za sve ovo što sam rekao, navesti citat Kozaloj knucona treba bi napisati koja godina, mm. gdje je Referenca link. Odmah, da, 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 mislim, to je užasno teško. Ja kad objavljujem, na, na, najčešće na LinkedInu sam zapravo najviše aktivan, svaki dan objavim nešto. Gdje je potreban izvor, ja navodim izvor. Ali kad imaš podcast, kad imaš nešto što bi trebalo biti dinamični sadržaj, ne možeš staviti milion disklemera. Tako da ali kažem, evo da kad se vraćam na tu temu, mene kao šoper mene jako često pitaju jesi li ti imun na to? Nisam, ja sam čovjek koji svaki drugi, imam telefon koji sigurno uh, košta puno više nego šta meni treba. Znači ono jedan od skupljih telefona. Zašto? Zato jer mi je praktičan, sviđa mi se dizajn, mogao sam si ga priuštit, ima e-sim, znači to mi je super. Ovo je racionalizacija. Da, ova po, da, nije čak ono. Pa, platio sam ga skupo, povezao sam ga s drugim uređajima u tom sam ekosistemu. sistemu. Uh, ne znam, laptop sam ja kupio iz razloga, znači nisam čak gledao brand, mislim gledao sam brend naravno, ali kupio sam laptop kad su mi rekli, ovaj laptop možeš držati u krilu, kad si u krevetu i neće ti ovi ventilatori ispod ono, ali nema ventilatora ispod. Uh -huh. Reko, može, shut up and take my money, gotovo. Znači to je meni uređaj i on je skuplji puno od svih drugih, ali to je uređaj za mene. Mi u neuromarketingu imamo laptope koji su gamerski. Mm -hmm. Znači, ali tu je, to nije pitanje emotivne odluke. Mi trebamo laptop koji može izdržati, da procesira podatke ljudskog moda. Tako da ono, mislim, imaš neke stvari, zato se kaže da do 80% odluka donosiš podsvjesno. Zato neke mm. odluke su toliko defaultne da nemaš ono, nema tu puno razmišljanja i ne moraš izvući emotivnu komponentu iz toga. Ne? Mm -hmm. Znači, tu oko, oko svega se malo isto pretjeruje. Isto kao u marketingu, znaš, ono, kad se radi neka nova reklama, onda sjedne brand menadžeri, pa sjedne direktor, pa sjedno pa svi pa gledaju, ajmo ju vidjeti, pa ne znam, gledaj kad iz ovog kuta, ovo mi se čini, malo mi je svjetlo tu, ja kažem, ljudi će vam to gledati tri sekunde, četiri. Znači, to je emocija koja mora biti, ako se odmah nije regi, Vi ulazite u overthinking mod. Ono, bilo je primjera doslovno da ubaciš neki banalni dio, one kažu, e, ovo, ovo, šta je ovo? Mislim da je čak jedan od kreativaca rekao da u morskog psa. Jer su, e, tu je morski pas, on kaže, ok, maknut ćemo, možemo onda ići. Da, da, može. Time ih je samo odmaknut svega drugog. Znam legendu, mislim da je Dave Trott priča o tom, poznati copywriter. kaže šta je dobar key account manager u marketinjskoj agenciji. Kaže, dođe, ovo je valja stvarna anegdota, ko iz Veli Dođe klijent i kaže, evo sad ćemo ti prezentirati reklamu koju smo napravili za tebe. Ne? I pogledaju reklamu i klijent kaže, mm, nisam siguran, mm, ne znam, ono kao u dilemiji. I dođe kao key account manager koji se brine za njega, kaže, imaš pravo, daj, daj nam pusti još jedan put, ne? i pusti još jedan put. Čim je završila, nije dao da ona ništa kaže, veli, dobro, dobro, ali dobro da smo gledali još jedan put. I to je to. I ne više se ovaj nije bunio. Znači jednostavno ušao u ofenzivu. Ne ne opet, to nije objektivna stvarnost. To je samo pitanje percepcije. Ne. Evo da sad ulazim u ovaj zadnji dio, pa htio bi na kraju ovo zadnje poglavlje možda oko tog digitala, uh -huh. digitalnog um, kompjutera oglasi na web stranicama i tako dalje. Znači, E, sve ovo što smo zapravo bili pričali, što se agregira u našem mozgu, sve te odluke koje mi donosimo i tako dalje, sad imamo situaciju sa tim digitalnim, e, budući da odemo na bilo koji sajt, ostavljamo masu podataka po svuda. Htjeli, ne htjeli. Ja? Postoje algoritmi u pozadini, vjerojatno razno razni sustavi koji to sve agregiraju, koji na tome uče i onda nam plasiraju neke oglase. Sad, najčešće ono što se ponavlja, vjerojatno te to i puno pitaju, su ti oglasi koji e, nalikuju kao da nas čuju ili kao da već otprilike znaju ono o čemu mi razmišljamo. To je najčešće, ne znam, ono ako upišeš jednu stvar negdje pa će te onda non stop, ne znam, sa bojlerom, sa da, da. ovim, sa onim će te terorizirati. Kako to zapravo funkcionira? Da li ima ikakvog opravdanja u tome da oni nas bilja prisluškuju, ne prisluškuju? Ba, mislim, kako znaju? To je, da, to me isto često pitaju. O, a... Znači, više ne znam kako da to <laughs> objasnim ljudima. Jel postoji šansa da nas prisluškuju? Da, sa današnjom tehnologijom apsolutno postoji. Znači, bez pogovora. Ali trebamo se pitati, svako od nas, evo, mene zanima koga zanima šta ja radim u privatno vrijeme. Baš me zanima koliko sam ja bitan na ovom svijetu da neko to gleda. Znači, ti podaci koji se gledaju se gledaju agregirano. I baš kao što si rekao, mi ostavljamo milion data pointova. Milion. Znači, to su brojke, su sulude. Jednostavno na toj količini podataka se vidi obrazac ponašanja, uvijek će se vidjeti obrazac ponašanja. I onda nije samo da, da prati kako se ponaša osoba. Mislim, ti si tamo piksel, nije poanta da se prati Filip ili Dado, nije, nego to je osoba nekih demografskih podataka, znači muškarac toliko godina iz te regije. I onda se ulaze ti psihografski podaci. E, voli pse, e, sluša Rolling Stones, e, gleda nogomet, svake srijede ovo. Često šalje poruke, znači te neke stvari. I na temelju tih podataka onda se kaže, ok, ajmo vidjeti koji je lookalike audience. Gdje, gdje ima sličnih njemu sa istim obrazcom ponašanja. I mislim, tu smo digli famu i oko Cambridge analitike još je George Bush imao taj model u kojem je pratio, ne znam, demokrati više vole e, mačke, republikanci pse. Ovi voze ovaj auto, ovi voze onaj auto. Znači, pratio taj obrazac. To nije ništa novo. Jedino, naravno, kad smo dobili mi mogućnost da počnemo pričati i pisati na internetu onda se dogodilo što se dogodilo e, Na najedanput imamo i više teorija zavjere jer vraćamo se na ono rečenica koja je nastala kad je bila ovaj, kad su bile one grozne poplave u gunji i prije je padala kiša ali nikad nije imala ovakav marketing mm -hmm. I, to je, i to je bilo i s virusom i prije je bilo virusa ali nikad nisu imali ovakav marketing znači mi u principu u nekom trenutku smo dobili smo uh, mediji svi smo postali novinari odjedno. Svi smo postali pr Svi smo postali stručnjaci za nešto. I onda se diže taj hype. Znači, tu se na jedan put potenciralo da nas neko i da nas neko promatra. Promatrate liječnik, promatrate, znači, tvoj osobni liječnik ima upisanu tvoju neku anamnezu, zna šta ti se događalo prije. Znači, mi na kraju krajeva pričamo o tome da ljudi manipuliraju nama, ali ne znam kako dolaziš na prvi spoj, kako dolaziš na razgovor za posao, dolaziš onako kako izgledaš doma. Ne. I onda će neko reći, ali da, ali to je dress code. Ali mora biti dress code, jer smo mi morali danas biti u odjelu. Znači, opet i mi praktički stvaramo, manipuliramo svojim imidžem. Jel stavljate sve slike, jel stavljate sliku od deset slika, kažeš u ovdje sam ispao najružniji, nju ću staviti na Facebook. Ne, uh -huh. ono najbolju još lupiš filter na nju. Uh -huh. Znači cijelo vrijeme. I onda kad gledamo te podatke, taj lukalek odijem, sve, jednostavno šansa da, da te ne pogodi u temi koja tebi bliska je jako zapravo mala. I onda kažu, ok, ja sam jučer pričao o, o, o vodi nekoj ili o autu nekom i danas mi je skočila reklama. I to se u psihologiji zove Bader-Meinhof fenomen. Jednostavno, tvoj mozak do tog trenutka nije imao potrebu se baviti tom temom. Evo ja sam vidio uh, video kasetu Con Air. Mm -hmm. I pazi, sutra će mi možda Nicolas Cage se negdje pojeti. Ja mm -hmm. To je bilo to. Google je vidio da sam vidio Con Air. Znači, u jutarnjem mm -hmm. i sad mi je to. To su gluposti. Jednostavno, moj mozak je sad spremio tu informaciju. Jer je meni zapilo kao, e, video kazeta VHS nisam vidio sto godina. Totalno cool. I onda u nekom trenutku moj mozak kaže, ok, vidim da ti je dopamin skoči, da ti je to bilo simpatično. Ostavit ću tu ovdje, jer to bi ti možda moglo zatrebati ovih dana. Kad kupiš auto, na jednom cijeli Zagreb vozi auto ko ti. Uh -huh. Svaki auto koji sam ja do sad kupio, uvijek, a gle i ovi, ko sve ih više ima. Ja to uh -huh. kažem, koji se baje marketingom. Znači, jednostavno, ali opet, ja ljudima ne zamjeram ljudski mozak najviše mrzi nesigurnost na nepoznanicu i ljudi će sve racionalizirat na najbolji mogući način zato su teorije zavjere potpuno je jasno da usred pandemije kad si u strahu svega se bojiš potresi ti tražiš način tvoj mozak traži način da objasni šta se događa i da opet imaš osjećaj da, si pod, da sve držiš pod kontrolom mm -hmm. to je mislim znamo ono fascinantni priča <kuh> Uspjeh Ubera počiva na tome da znaš kad će ti doći taksi. Ljudi će rađe čekati deset minuta, ali zna da je deset minuta, nego pet minuta i da nemaju pojma. Hmm. Mislim, to je recimo tu stvar kad mi gledamo tu nesigurnost ljudsku, mi pričamo cijelo vrijeme o teorijama zavjer, a ne koristimo korisničkom iskustvu. Znači, većina bolnica, mi imamo problem zdravstvenog sustava. To je činjenica. Tamo rade ljudi koji, ja uvijek kažem, niko te ljude ne može platiti koliko oni zaslužuju da im daju 800 puta više na hitnoj i bilo gdje ti ljudi stvarno rade čuda. I sad se misli, oni ne mogu, budući da ih je malo, u cijelom tom sustavu ne mogu se oni baviti svakim pacijentom onako, znači da to bude individualni pristup. Ali trebao bi se neko angažirati tko će reći, ok, ajmo te ljude koji čekaju, moraju neka čekati, pazi, ti dođeš na hitnu u Hrvatskoj, čekaš nekad tih šest sati. I onda svi kažu, a prokleta hitna, niko ništa ne radi. Ali ti niko nije rekao, evo sad ćete na trijažu, Trijaža će biti za deset minuta. Imamo 10 pacijenata, otprilike svaki minutu. Evo, za 10 minuta ste na trijaži. Idemo pet minuta kasnije, sad će se osloboditi EKG, idemo vas snimiti. I onda se kaže, imamo dva doktora trenutno na dežurstvu, čeka se otprilike 4 sata. I da ti znaš, toga nema. S tim da recimo dođeš na hitnu recimo u Dubravu, gdje sam nažalost imao prilike biti, kako je pod zemljom, nemaš interneta. Mm -hmm katastrofa. Uzeo si mi ono bloodline. Znači ono, bar da mogu, daj me, pusti me da nešto radi. Ne, tamo bi trebalo rutar staviti i trebalo bi ljudima da znaju, ok, evo sad ste prošli ovo. Imaš recimo čak avionski letov, ja ne znam koja kompanija, neka od većih kompanija. Kad dobiš avionsku kartu, ne avionsku kartu, kad dođeš unutra na ekranu ti piše, doslovno ti onako Točke, znači točkica, crta, točkica, crta. I onda ti piše, ne znam, letit ćemo dva sata, onda ćemo poslužiti doručak, pa ćemo letiti još tri sata, pa ćete dobiti ručak, pa će Iluzija napretka je samo po sebi motivirajuća. Znači, ti imaš mi, neki plan i program pa ti je lakše. Da, mi cijelo vrijeme pričamo o toj nekoj manipulaciji. Ne razumijemo da ove stvari, bihijoralna znanost, daje mogućnost da društvo bude bolje. Znači, evo, prva stvar koju bi ja definitivno u tim čekaonicama hitno, ljudi dolaze nesretni, pod stresom, bolesni. Znači, da imamo tu iluziju napredka. Čekat će četiri sata. Da znaš da možeš i ja četiri sata. Ne on pa kad će, pa ili ima nekog unutra, pa šta radite. I ja potpuno razumijem te doktore. Nema on vremena, tamo 40-50 ljudi svakom objasni, znate, to je kompleksni proces. Ne, da, ajmo to, znači, ko kad su došli redomati, Konačno imamo pravedniji sustav. Ne, oj, e, kud se ti guraš? Ljudi su ludi. Na aerodromu je ona zmija red. To je najpravedniji red koji ima u, u dućanima. Ja sam prvi lut kad ne dođem, ja vidim, treba da šesticu. Uh -huh. Znači, to je najbolji način da se ja posvađam sa svojom ženom. Da nisi još morala svaki deterđent probati, iako svi mi riše isto. Šestica je bila prazna, ja sam bio spreman gurnut kolica. Evo, to je moja stvarna priča. A ja se bavim time. Uh -huh. Znači, mi ne koristimo dovoljno saznanje s bihveralnoj znanosti, da, da društvo bude bolje. Ti kad gledaš i priče o ravnopravnosti svemu, vijest koju ćeš vidjeti svugdje, samo 3% žena su na poziciji CEO-a. To je totalno po, suprotno onome što bihveralna znanost kaže. Kaže bihveralna znanost, ako si rekao da samo 3% žena su CEO-i, svi drugi će reći, a? a ništa ne radim krivo, većina radi ovako. Jedite govna, muha ne može, milijardu muha ne može biti u krivu. To tako funkcionira. Mm -hmm. Znači, treba biti suprotno. Treba biti sve veći broj kompanija uzima žene za CEO. -a. Tako ćeš okrenuti trend. Sve više ljudi donira krv. Rekordno donacija krvi ovaj mjesec u Zagrebačkom zavodu za transfuziju. Tako se frema poruka. To je bihevralna znanost. A znači, umjesto da se koristi dobro iz toga, svi su ušli u priču manipulacijom. A praktički, eh, bihevralna znanost počiva na evolucijskim idejama. Ti kad pogledaš neke najbanalnije stvari, Shinkansen, najbrži vlak na svijetu, oni su imali problem kad su ga radili, kad je ulazio u, u, u tunele, radio ogromnu buku, eksplozija, ono, ko probijanje zvučnog zida. To je bila katastrofa. I onda su inženjeri našli inspiraciju, mislim da sova i još dvije ptice, kako im stoje krila, ta nekakvi rebrasti dio, i riješili su problem Shinkansena, koji je sad danas ono čudo. Znači, takvih primjera iz evolucije ima milijardu. Zašto? Jer zašto smo mi ovdje? zato jer su naši preci donijeli dobru odluku. Nisu pojeli plavu bobicu, nisu se otrovali. Znači, mi smo potomci ljudi koji su imali malo više mozga u glavi. Jednostavno, preživjeli su neke stvari. Ako su, neko im je rekao aj nemoj stavljati ruku na peć i zapamtili su. Neko drugi koji je ipak odlučio još jedanput put, dva put, on sad ne može sjediti u ovom studiju. Njegova loza se prekinula. Jer su bili evolucijski preglupi. Znači, mi imamo gdje god pogledaš, kad se vratiš u povijest, imaš primjere koji ti danas daju mogućnost da promijeniš svijet. Da, na bolje. Ali mi smo se zarobili u priči o manipulaciji. Mm -hmm. Čini ti se da kad bi se uspoređivalo, pojme, sad stari ljudi, pračovjeci, da su neki behavioralni uzorci zapravo i danas prisutni koji prije? Apsolutno. Imaš mm -hmm. neka, mislim, uh, neka od fascinatnih <laughs> stvari koje, koje su meni super. Zašto se naježimo? Preci su nekad imali krzno, dlaku. Ne? To ti je u principu bilo da se više zagriješ. Jedna od teorija isto, ne znam, ja sam vidio samo jedno istraživanje, tako da uvijek volim ima tri, četiri izvora. Ali meni super je super bila informacija. Jedan od razloga zašto se i trzamo u snu. Naši preci su spavali na drvetu. To je bio zapravo signal da gubiš ravnotežu, da, da se primiš. Ne? Evo neki dan je izašao podatak, znanstvenici su radili zašto nam je zlo tijekom vožnje. Ja imam recimo problema morsku bolest. I u avionu moram kad je turbulencija moram zažmiriti, jednostavno mozak to biva vizualni signali se šalju da mi negdje putujemo, ali motorički sistem kaže ja ništa ne radim uh -huh. i meni bude zlo. I rekli su da jedan od razloga, znanstvenici kaže jedna teorija da povraćamo e, zbog vožnje, zato jer budući da mozak vidi da nešto nije u redu, on ne može do kraja detektirati šta je. Ali nešto ne štima. Vizualni centar i motorički centar ne mogu biti kongruentni, ne mogu se složiti oko nečeg. I da onda u principu evolucijski je da on smatra da smo otrovani. Mm -hmm. I praktički zatakljamo. Tako je. Jer je to naj, najčešća reakcija. Znači mm -hmm. tijelo, znači mozak jednostavno pokušava spasiti tebe i znači izaziva je refleks povraćanja. Mm -hmm. Znači imaš tih primjera, ima milion. Mm. Znači, u nama nije prirodno da putujemo avionom, letimo brzinom od 800 km pa na pa, pa sa, sat ne želi se prilagoditi. Jedan od problem konkorta je bio taj da kad letiš tri maha, tvoj, um, kako se zove taj sistem, circadian system, tak je nešto engleski, znači taj tvoj sistem, ajmo reći, za bioritam. Evo, nisam ekspert, nisam biolog, ne mogu se, ne, neću neku terminologiju baciti da ne, ne, bubnem bez veze. U principu, tvoj organizam se ne može u jednom danu naviknuti na više od dvije vremenske zone. Concord je letio dva maha, tri maha, brzinom tri maha. I onda je, imaš ono, koje najviše su bili ovaj putnici Concorda? Rok zvijezde. Imali su dobro objašnjenje da se drogiraju da kao imam jako težak let. <laughs> u principu, jedan od razloga zašto je i Concord nije bio ekonomski isplativ i nije prošao je i lag, ne? Mm -hmm. Jednostavno, tvoj organizam se ne može naviknuti na, na, na takvu promjenu, tako brzo. Mm -hmm. Evo, zadnje pitanje, da sad malo zaokružimo pa da se opet vratim malo na tehnologiju. Društvene mreže, nešto što smo već bili malo ušli u to. Um, konkretno, koliko ima razlike sad, recimo, kada gledamo društvene mreže, ponašanje ljudi na društvenim mrežama, Imamo sad uh, i na Facebooku recimo te neke marketplace načine kupnje i to. Mm -hmm. Kako se, uh, da li postoji razlika između potrošača u fizičkim trgovinama, potrošača online? Da, postoji. Postoji s time da se... Uh, imaš ta dva tabora, onda jedan tabor kaže uh, ma ništa bez brick and mortar, znači bez fizičke trgovine ništa, online ne vrijedi, neko kaže samo online, to je najbitnije. Istina je uvijek, koji je uvijek negdje u sredini. Znači, Kod online stvar je da nemaš, nemaš sva osjetila, osjetila aktivna, imaš vid eventualno sluh. Čak postoje web shopovi koji su namjerno radili proizvode, recimo, to je bio nekakav koji zove alate i sve, čavle i to. Oni su recimo stavili ne znam, neka marka čavla i video gdje čovjek prolazi rukama kroz njega. Tako da možeš čuti i vidjeti kao da probaš osjetiti kvalitetu da ti taj osjet koji ti fali da ga dodaju ne. znači kod online prvo gledaš da ti je čaša koju ja sadržim ona ti je e, otprilike ajmo reći ova veličina ti ju gledaš mora bi se odmaknuti još jedno tri koraka i to je veličina koju ti gledaš to nije prirodna veličina ne. znači tu imaš problem da ti je sve umanjeno a, druga stvar nemaš sve te osjete mm -hmm. e, definitivno ne možeš nikad imati korisničko iskustvo kao u fizičkom dućanu ne samo zbog tih osjeta, nego i zbog brzine koja ti možeš se, znaš, nije ti isto kad ti scrollaš ili imaš infinite scroll ili next page mm -hmm. na web shopovima. Ono, mislim, svako bio digital native ili bio digital imigrant, znači ovi koji su se došli mm -hmm. na digital ili ovi koji su se rodili s digitalom, ako odeš na web shop kupovat recimo namirnice i u dućanu, ono točno vidiš kako ti na web shopu nešto fali. Moram listati, ono, ok, možeš ti upisati ako imaš neku, ne znam, shopping listu, onda to možeš brzo riješiti ali realno to korisničko iskustvo ti fali. Ali Digital apsolutno može utjecati na offline prodaju. Mi to radimo svakodnevno. Mm -hmm. Imamo klijente kojima vodimo digitalne kampanje i pratimo prodaju offline. Apsolutno funkcionira. Ne može za svaki proizvod. Mm -hmm. Naprimjer. <kuh> uh, proizvodi za bebe, mm -hmm. uh, dodaci prehrane, <kuh> klasična hrana. Turizam znamo da funkcionira sve, znači um, B2B, u B2B-u sad imamo. ne mogu konkretno spomenuti ali ono, zbog poslovne tajne, mm -hmm. ne se zna ko je šta je, ali B2B proizvodi mm. bez problema. Znači um, nije stvar da taj marketing nije efikasan, nego ti zavisi kakav imaš proizvod. Znači gdje se uopće ti nalaziš trenutno, Jel, pazi ako si ti nepoznat, ja već moram proći tu, imaš četiri penetracijske barijere zašto nešto ne kupuješ. Prva ti je ne treba mi, nisam se sjetio, nije mi bilo dostupno i ne zadovoljava moje potrebe. Te četiri penetracijske barijere. Uh -huh. Znači svaki, svaki ozbiljni brand bi prije nego išta ide raj, prije nego krene novu kampanju ili tek lonča proizvod, treba bi prvo vidjeti koje od te četiri penetracijske barijere trenutno postoje između njega i, i kupca. Ja pazi, ako je nisam ga se sjetio, marketing ti treba. Nije mi bio dostupan, distribucija ti je katastrofa. Ne zadovoljava moje potrebe, nisi dovoljno dobro objasnio. Mm -hmm. Znači, to su vrlo banalne stvari. Nije to neka velika filozofija, nego se probalo se napraviti od toga veliku filozofiju jer se onda može kao skuplje prodati, mm -hmm. ali nema tu velike filozofije. Znači nema ni, <skull> nema ni to, sad kad se ovo spomenuo, <laughs> imam se tako da, da se opet na nisu stvar, ali um, to je neka, neko buđenje potrebe koje možda i, i, koje možda i nema, ja, ako ako je jedna od tih barijera nisam se toga sjetio. Znači da. možda pa ako se nisam toga sjetio možda mi zbilja ne treba, pa onda neko... Pa ne, ali zato imaš razliku između hedonističkih i utilitarističkih proizvoda. Mm -hmm. I zato ćeš recimo kad ti dođe plaća onda ćeš gledat putovanje na bali, ali onda pred krajem mjeseca ćeš gledat pa štetu. Ne? <laughs> da, da. Znači to je normalna Toprvi, stvar. Tako, ali, ali opet ono što smo rekli, mm -hmm. ljudi žele više, žele nekako postignuće, žele novo. Znači to je, to je dopaminska ekonomija. Dopamin je neurotransmitor za, za, za zadovoljstvo i nagradu u našem mozgu. I on je pokretač svakog čovjeka. Znači, ti kad imaš navalu dopamina, tvoj mozak kaže, a, super mi je, nešto mi se sviđa. I onda sprema to i kaže, zadnji put kad si imao takvu navalu dopamina, dogodilo se to i to. I to iskustvo želiš vratiti. Ali, koji kod e, ovisnosti, u nekom trenutku se navikneš. Kupio si novi auto ili novi mobitel. Prvih par dana ga nećeš baciti onako na stolu paziš na njega, sve je super. Mm -hmm. Znači imaš veliku navalu dopamina, nešto je znači Pazi, to je materijalna stvar. Iskustva su uvijek jače nego materijalna stvar. kupiš, si, ali nakon nekog vremena to je samo još jedna stvar u tvojom životu. I navikneš se. I onda trebaš opet veću navalu dopamina. Zato... Za tri mjeseca bacaš te da, ono Zato kruče. i kažu i bogati plaću. Znaš ono... Mm -hmm. Imaš sve. Imaš vilu, ne znam, na Havajima, imaš deset automobila, imaš e, privatni džet. I svejedno nekako budeš nesretan. U čemu je što? Dopamin je došao do nekog nivoa. Ti imaš plato i sad tražiš nešto novo. Zato neki od njih ono, imaju nekakve morbidne navike i zahtjeve, jer jednostavno više ne znaju kako da svoj mozak dalje stimuliraju. Nikolas Cage kažu, spomenuli smo ga sa konerom, navodno kupuje piramide, bijele kobre, mumije ne nema pojma šta je, dvorce u, u, u Drakule i tako. Ali gledaj se na njegovo mjesto, on je i šta je, on je nečak Francisa Forda Coppola, ako se je, Znači odraso je sa zlatnom žlicom, vjerojatno. Šta ćeš, ćeš takvom čovjeku više dati? Ne? Svako si traži te neke drele. Naravno, postoje ljudi koji imaju, ajmo tako reći, kratki spoj u glavi, da ne dobivaju dopamin iz klasičnih izvora mm -hmm. i oni postoje ovisnici o nečem. Ali opet onda zapravo ako nikad nećemo utažiti u našu potrebu za dopaminom, onda možemo živjeti minimalistički pa zapravo nam je A, da, tako ne funkcionira. Da smo tako funkcionirali, nikad ne bi izašli iz pećine. Uh -huh. Jer neko je morao peći i reći, e, nekako je svjetlo, hoćemo ići van po glad. ne I mislim, još i nije to mogao reći. Pazi, komunikacija, jedno od stvarno fenomenalnih, jedan od fenomena koji ljudi vjerojatno ne znaju, da je ljudska vrsta žrtvovala veliki dio radne memorije da bi mogla govoriti. Mhm, uh mhm. -huh. Znači, mi bi mogli, imaš e, eksperimente, evo ja imam baš, mislim, predavanje idući utorak na kojem će mm. to pokazati. To je na srećim pa negdje u Japanu. Tako ne. je, Kyoto, mm. Znači, mm -hmm. na učilištu, koje može igrat memory, pamti deset broja vizike, mi ne mm -hmm. možemo. Kome god sam dao da to prvo nema šanse, nakon nekog vremena ne može čimpanzu mm -hmm. Zašto? Mi smo žrtvovali dio radne memorije da bi mogli govoriti. A najveći problem danas u biznisu, pa čak i u životu, je komunikacija. Mm -hmm. Znači, nemaš kompaniju koja nema dva problema. Planiranje, planiranje vremena, jako smo loše planiranje vremena i komunikacija. Znači to je greška svake. Znači to ima od kompanije koja broj jedan ono na Fortune 500 do malog OPG-a. Svima isti problem. Planiranje vremena i komunikacija. Zapravo loš trade-off smo napravili, jel znači, ne znamo komunicirati, a i smo memoriju ne, ne možete će pan za... Realno nismo očito vidiš da smo superiorna vrsta. Mi smo ono najmoćnija Da. Da, nema niko iznad nas zapravo. Ok, um, hvala ti puno što si došao. Hvala ti Ema, Malo smo danas odužili, ali sve smo živo pokrili cijeli teren. Evo, gledatelji, slušatelji, hvala i vama što ste gledali. Danas smo ga malo razgulili ali tema je bila zanimljiva, gost je bio zanimljiv. Hvala vam što ste gledali na aparatima i vidimo se idući tjedan.